Bok svima, evo nas u novoj epizodi podcast Inkubatora. Možda me nije bilo sad ne znam koliko točno, malo sam se bavila ženskim rukometom, nismo baš se proslavili na ovom svjetskom prvenstvu. Ali ništa, evo, bacamo se nazad na košarku. Na crveni kauč došao nam je gost kojeg ste dosta dugo priželjkivali. Puno ljudi se javljalo da pozovemo Roka Lenija Ukića čovjek čija pozicija se zapravo dugo provlači kroz ove godine da nam fali igrača na poziciji playmakera. Prije svega, Roko, pozdravit ću te, ali evo jedna mala napomena za našeg sponzora Xiaomi-a da bacite oko ovdje u linku ispod, ispod videa. Xiaomi 11 Lite 5G, ovaj koji držim u rukama. Uz njega dobijete fitness narukvicu Mi Band 6 po cijeni 2479 kuna. Svakako pogledajte možda dobar božićni poklon za nekoga evo Roko, pa da znaš. <laughs> može može, Imaću ću na umu. <laughs> Ništa dobrodošao, evo kako Hvala si šta lipa. ima otkut ti u Zagrebu? Pa evo imao sam jednu obiteljsku stvar. Ovaj vikend, pa sam ovaj, kratko tu, pritom sam i u nekoj fazi rehabilitacije od ozljede, tako da sam još ovaj, ovaj tjedan neupotrebljiv što se igre tiče, pa et poklopilo se slučajno. Tako da sam tu dva, dva tri dana. Sutra se vraćam nazad. Nadam se ponovno neki trenažni ritam, malo normalniji i brzo ponovno na parket. Da, ti se još ne daš, baš je o malo čas što smo pričali kad sam gledala, znači ovo je tvoja 22. seniorska sezona i evo usporedila sam te s Karima duđa Baron koji je odradio 20 seniorskih sezona, znači bolje ste. <laughs> Uvijek sam imao Karima u glavi kod dita, ono sad cvikama, kod ono 100 godina i ona ono najstarija moguća osoba Ko, koji uopće ima u glavi da igra košarku i sad kad čujem da ima više sezona u njega, od njega, ne znam je li, li, li bio ponosan na to ili mi je malo, malo zabrinjavajući. Pa dobro, gle, imaš 37 godina, jel da? ti se zbilja i dalje ne daš, tako da ovo je pohvalno i pogotovo razina na kojoj i dalje igraš košarku. Pa. Mislim, ono, za, za igrat u nekim kasnim godinima, godinama, ja sam to nekako sebi definirati, tribaju dvije stvari, tribaju trivati koliko toliko zadovoljavajuća razina zdravlja i tribati neki solidan motiv. Bez te dvije stvari jako teško igrati u kasnim godinama. Ja sam uvijek nekako motiviran ti nekim uspjesima na terenu i uvijek me vukla košarka baš ko igra i mislim da je to ključna stvar jer malo je ljudi koji igraju da kasni godina da baš ne vole, ne vole košarku jer vjerovali ili ne postoji more sportaša koji nisu ljudi za svojim sportom nego ga igraju eto ono radi para. Jer, ma je, mislim radi puno stvari koje sport nosi sam po sebi ali meni je ovi košarka bila strast ljubav i ono osjećam da, da se bliži kraj neminovno ali govorim dokle god dok god imam te dvije stvari, pokušavat ću. Nekad bude malo bolje, nekad malo lošije, ali ok. Ali čekaj, po čemu misliš da dolazi kraj? Šta je? Moj... Tromi si ili šta je te ta ozljeda malo već muči? Pa mislim, generalno, mislim da je manje stvar tog zdravlja. Zdravlje bude ono, krivulja ide gore dola, ali uvijek se nekako do sada bi se bar naša na nekoj zadovoljavajućoj razini. Znači taj moment motiva, mislim da da više nemam realno di ono ne, kako došao sam disat šta dalje nakon ovoga sad ono mi, teško je teško je sad to reći i sigurno će sigurno ću pri kraju sezone biti pametniji ali sad sam eto povukao taj potez povratka kući koji mi je da veliki motiv za evo već sad to i dobri godinu dana košarke međutim sad opet iz početka sljedeće sezone, malo mi je to daleko, ali vidi, nikad se s menom ne zna po tom pitanju. Čekaj, ali znaš koliko si klubova ima do sada? Ima sam 14 Joda. klubova. Je. A trenera, jel bih znao, negdje 90 ja mislim sigurno. Ne znam, ja nisam baš toliko... Ako se uzmem mlađe kategorije reprezentacije i to sve skupa, ako će možeš pribaviti pomoćnike i to možda bi došli blizu tog broja. 100%. <laughs> Tako da je ogroman, ogroman broj ljudi prošlo kroz kroz tu karijeru ali mislim da je to dobra stvar, Mislim da je to, da je to nešto na, čo, na što čovjek može biti ponosan. I vratio si se kući evo kak si rekao nakon koliko godina kad si bio dvije tisuće tri dvije tisuće pet sam otišao iz Splita da. i dvi to jest dvije tisuće dvadeset tojest dvije na početku e, prošlo je pa, skoro 16 godina da. i kakva je sad situacija u klubu vidjela sam neki dan da si nešto se malo pobunio i nije baš bajno pa nije bajna situacija ili bar nije onakav kakva bi ja želio da bude. Možda nisam ja realan u cijeloj priči, možda ja previše očekujem. Ja to imam jedinu usporedbu, ono što je bilo lani, s obzirom da sam lani za tega, puno više entuzijazma u klubu nego je bilo ove godine. Ali možda je to i normalno jer je klub jako dugo bija van a lige. Dugo se iščekiva taj neki iskorak u smislu rezultata. I onda se prošle godine Malo, malo su oni još prije nego sam ja došao, napre, imali su solidan, solidan budžet s obzirom koliko su ga imali prije. Znači, to je i dalje vrlo slab budžet u okviru neke konkurencije s kojima se natječemo, to je koj, s kojim smo se natjecali lani, ali je za nivoje splita kao kluba bio solidan i bilo je, bilo je, bila je ekipa isto solidna. I dohvatili smo dva finala nakon dugo, dugo godina. Za mene ne to kao neki pretjerani uspjeh, ali u smislu kluba vrlo veliki iskorak. Isto tako uspjelo se ustav u oba ligi, što možda isto tako nije neki uspjeh. Ako se uzme u obzir da je Split od 2005. samo dvije godine igra do ligu do 2020. i oba dva puta je ispao, uvjerljivo, onda je to prvi put nakon, ne znam, nije u 15 godina je Split u stvari, u stvari je kontinuitet dvi sezone oba ligi. Šta je mislim jedan solidan rezultat ako opet uzmemo polazim što točku gdje je Split bio prije. A šta se dogodilo ovog godine? Dogodila se promjena vlasti u gradu, automatski u klubu. Previše se čekalo na Lito sa bilo kakvim potezima. Trener je imenovan jako kasno. Sportskog direktora nemamo do dan danas. Ekipa je sklepana s brda dola 5 do 12. Meni iz nejasnih razloga do dan danas se prijavilo za Fibinu ligu prvaka gdje smo totalno bili nespremni, nekonkurentni. Da, kak se uopće išto. Ne znam, ne znam, ne znam, stvarno mi je nejasno ja. uopće čiji je to potez. I općenito tak. mislim da se priprema sezonu bila jako loša i ja sam očekivao da će se onda možda stvari tokom sezone popraviti i onda bi se opet došlo na neku razinu konkurentnosti, međutim kasnije su se pojavili novi problemi, određeni problemi pri financiranju u smislu proračuna od grada i mi smo sada na nivou da imamo, ja ne znam sad, točno nisam upućen ugovor igrača, ali po nekoj zdravoj logici mislim da smo još, na, da smo još ispod, prilično ispod budžeta od lani, a plan je neki bija da se lagano napreduje put napred. Jel? Pa da, ono da dovedete četiri igrača, vi ste ostali bez ono više bez pet. četiri. Da. <laughs> tako da, tako da ovaj, jednostavno, Igramo prezahtjevno natjecanje. Aba Liga je jako zahtjevno natjecanje, jako dobra Liga tome igramo prvenstvo Hrvatske, svaki put su na utakmice uvijek u dva dana razlike ka i svim hrvatskim klubovima, što je jako otežavajuća okolnost jer naša konkurencija, osim Krke, nema, nema takav raspored utakmica, svi srpski crnogorski klubovi koji ne igraju Euroligu, a i tom imaju odgovarajuće rostere za to, igraju jedan put jedno. Tako da smo tu u jako teškoj situaciji i pritom da se naslone dvije ozljede, što je logično jer je mali broj igrača i dođeš na poziciju da imaš osam igrača da uopće ne možeš trenirati i tu se priključe juniori koji silom prilika igraju pozicije kojima uopće ne pripadaju i onda se stvori jedan kompletan, kompletan kaos. Tako da govorim, situacija do dan danas je minimalno promijenjena na bolje. Smo po potpisali u međuvremenu dva igrača, jedan može igrati, jedan je još u fazi rehabilitacije. Realno stavili smo, ako ću biti do kraja iskren, flaster na lom noge, ali opet bolje nego da nismo napravili ništa. Ja veze nemam sa, sa, nekim klupskim upravljanjem, sa nekim tim dovođenjem, sa tim nekim stvarima, zato što nisam od prvog dana želio, nisam se vidio jednostavno u tome. Mislim da je jedino kako mogu pomoći klubu je koji igrač. I to je ono najbolje što mogu, jedino na što sam fokusiran je da se probam šta prije oporaviti, da probam nekako pomoć na terenu, da dignem još svoju razinu igre na ono što sam igrao ova prva dva mjeseca, ali mislim da imam prostora za to da to mogu, bez obzira na 22 sezone. <laughs> je, <možeš laughs> mislim da mogu definitivno I, i to je ono na što mogu uticati i to je ono na što ću ja gledat. A sad kako će dalje nas služi zdravlje, hoće li doći igrači, neće li, ja sam taj izlet u medije ima čisto da budem miran sam prema sebi, da znam da sam napravio sve sa svoje strane u krajnoj liniji, da ljude koji vole taj klub, koji prate taj klub imaju jasnu sliku stvari i da znaju zašto se neke stvari događaju. A kako su u klubu reagirali i okolo na tu tvoju reakciju? Mislim ti si rekao kako stvari stoje. Pa ja općenito imam tu neku nezahvalnu ulogu u životu i karijeri da uvijek krećem kako stvari stoje pa ljudi uvijek ne budu najsretniji sa tim. Jer puno ljudi ne, nije u in interesu da se zna kako stvari stoje, Da, se je donekle i što je u stvari razumljivo, jel, jer, ali međutim nije moja reakcija nikako bila instiktivna, ni ishitrena, ni plod neke moje sad trenutačne ljutnje, nego, nego to već traje dosta dugo i pokušao sam nekako na neki eto svoj, ajmo to nazvat, pod navodne znake ime ili neku reputaciju da krene neke stvari na bolje, a upet najveće, Najveću dobit će imat sam klub, neko će doći, pobjedit će se neke utakmice, doće nešto ljudi, nešto će se ponovno zavrti. Ja ne sumnjam da se ljudi koji vode klub trude, međutim, Možda to neka čak nije ni dovoljno, neka treba nešto više od toga. Jednostavno se nadam da sad u ovom, eto, ajmo reći još do kraja godine možda još postoji neki prostor da se nešto napravi, da se neke stvari vide možda za dva, tri mjeseca, da postanemo neki konkurentan klub u smislu ABBA Lige. Jer ovako, mislim da ako ovako stvari ostanu, nažalost bit ćemo ovaj, Bićemo ćemo jedan od glavnih kandidata za ispaska što smo sad trenutno i bit će grčevita borba do samog kraja. Moram samo reći da nije to velika razlika ono što je bilo lani. Lani smo isto bili zadnji, ako izuzmemo Primorsku koja je odustala od lige, izborili smo u play-outu. Znači nije to neka velika... Uh, nije to neka velika razlika, ali mislim da, znate kako je u Splitu pogotovo, ajde, ok, prve godine možete biti loši, uvijek se očekuje korak naprijed. Sad kad tog koraka nema, atmosfera je puno lošija Bez obzira su rezultati relativno isti. Jel? Pa da, jer prošle godine se stvorilo tu nešto, ajme, kao konačno se nešto pokreće. Pa se ono stalno spominjalo i te pobjede nad Cibonom koja uvijek padne. Naš nekako te digne to. To se nastavilo malo... sve do neki dan. Jel? Da, da, tako da, da pa nije, dan. nije se ništa tu pretjerano. Mislim, mi smo ove godine dobili Zadra u Višniku, u, na Višnjiku, u prvenstvu Hrvatske. Cibonu smo dobili dva puta. Imamo dvi pobjede u Aba Ligi, Lani. U, ovih doba, u ovo doba smo imali isto dvi pobjede plus uh, jednu tu koja je bila svima dodjeljena protiv Primorske koja je odustala od natjecanja. Znači, rezultati su manje više lila. međutim ta neka atmosfera je lošija, a i realno, neću reći da je ekipa lošija, ali jednostavno siromašnija u smislu da je manje i manje igrača koji su pod ugovorom manje igrača na koje se može računat, Sužen je roster, veća je potrošnja, slabi se trenira zato što se jednostavno nema, nema dovoljno ljudi. I onda je i lajku jasno da je potencijal kako ide sezona, da nije izgledno da će se momća diza, nego da će padati. To je ono što je, što je sumnjivo. Ako pogledamo u ovom momentu, nije to neka pretjerana razlika od onoga što je bilo lani. Jel? Da. Jel klubu uopće cijeli rezultat, jer to kad si bio dao te izjave neke neki, da nije kao to bilo toliko valjda primarno, nego da se držite tu negdje ili? Pa ja imam neke raznorazne povratne reakcije od kluba što je primarno. Od toga da je primarno ništa, nego da je primarno samo da svi budu koji su na plaći plaćeni, da klub postoji, nastavi, da opstaje, na, opstaje da. Da, da dica treniraju i to, a sam rezultat u smislu je li Aba Liga, je li dvije pobjede ili sedam pobjeda ili prvenstvo, polufinale ili osvajanje, da je to totalno nebitno. I, imamo tako, imam takvu informaciju sa nekih razgovora, sastanaka i slično, dok imamo neke službene izjave da su ciljevi nepromijenjeni i da se i dalje želi napada domaće trofeje i osigurati ostanak u ABA ligi šta je bilo i prije početka sezone. Meni je, ja, ja bi iskreno volio s obzirom da sam natjecatelj cijeli svoj život da se mi uvijek borimo, borimo za nešto, ali mislim da to onda moramo ispratiti i sa Rosterom i sa nekim osnovnim uvjetima, da možemo biti konkurenti, jer Volim uvijek taj izraz da nerealne ambicije vode u frustraciju. Mi ako ćemo imati nerealne ambicije da nešto možemo, a nemamo ekipu za to, logično da ćemo mi i klub i navijači svi ćemo biti frustrirani. I mislim da, nažalost, trenutno smo tu negdje više na tom putu nego na putu da možemo sa, sa onom zadovoljstvom i optimizmom gledati put naprijed. Da, i tim gore što si ispomenuo za, za manjak tih igrača i odnosno ove koje odlaze, moram te pitati za Perasa, isto joj pričali smo malo prije, ta situacija da puno mladih odlazi, pogotovo on koji je počeo igrati tamo, stasati, još je mladima koliko 19 godina. Šta se uopće tu dogodilo? Je opće na kraju ispada da je ok šta je otišao, zbog čega je otišao? Pa ne znam ako si pratila baš nedavno to što sam i govorio, ja sam tražio <laughs> objašnjenje da. šta se točno dogodilo, jer ja do dan danas ne znam točno šta, šta je bilo sa svih strana. Imaš neke informacije, unutra smo slačioni, smo svaki ima neku svoju dojavu, priču i slično i onda spajaš. U svakom slučaju ne želim ulaziti stvarno u problematiku, samu odluku Ivana koji igrača i njegovog stožera, ajmo to tako nazvat, ljudi koji, koji ga vode kroz karijeru. To, to će najbolje vrijeme pokazati. Jesu li oni bili u pravu, nisu li, je li potez bio odličan, srednji ili loš. I ja mu samo ono, stvarno želim svu jer stvarno je momak pre dragi, pre dobar i pre odlično, odgojeno, pozitivno dite. Ono imam samo superlative o njemu ovako ljudski, a u krajnjoj liniji igrački definitivno pokaza potencijal i prijašnjih godina. I klub je definitivno kroz njegov razvoj i u mlađim kategorijama i kroz drugu ekipu koja nažalost više ne postoji, pa kasnije kroz prvu ekipu da, dava mu je i šansu. On je nama prošle godine igra u petorci, neke od najvažnijih utakmica ovaj sezone zamjena mu je recimo bio reprezentativac marčinković šta je jel neki bi možda trener napravio drugačije tada je mile Karakaš bio trener s kojim smo svi super surađivali imali vrhunski odnos u krajnjoj liniji dobar rezultat I to je tako bilo to je činjenica sad se promijenja se trener ivan je malo možda slabije ušao u sezonu ako ćemo pričati o samim brojkama ili nekom učinku, naravno da se to može pripisati možda manjom prilikom, možda mladošću, oscilacijama i slično. U svakom slučaju posljedica svega je bila sa njegove strane raskit, to je ono što je činjenica, da je s njegove strane inzistiran raskit toliko znan, kakav je njegov bio ugovor, kako je on njega, kakve su bile to veze najmanje jer Očigledno je da je taj raskid tražen na temelju nečeg šta je pisano u ugovoru i šta nije se ispoštovalo, najvjerojatnije vezano za minutažu. Kako je to složeno, ja stvarno, stvarno ne ulazim u to. Činjenica je da smo i Splitko klub i Hrvatska država izgubili jednog mladog, potentnog igrača, mladog reprezentativca i da je to sigurno nije dobro za nikoga. Ali govorim, upritu prst u jednoga krivca, mislim da je u ovom slučaju nemoguće i govorim ovaj, to je to onako neko moje, moje viđenje stvari Pa da ali on je samo kap u moru On nije jedini od tih mlađih igrača koji odlaze van jer ne znam koje je tvoje gledište općenito o našoj hrvatskoj ligi iz koje puno mladih odlazi ne znam u megu i ostale klubove gdje možda imaju više prostora za razvijat se možda naravno i veći ugovori i bolji menadžeri i tako dalje pa mislim da da većini toj, amo ih nazva djece, jel? To su no. djeca, neka imaju 16, neka 19 godina, Ni, ne, ne budu im toliko, ne budu toliko vođeni sami novci. Mislim da niko od njih ne igra za, za, za ogromne neke cifre. Uglavnom to budu neki razvojni programi koji ih njih privuku. El, uglavnom ili preko menadžera, menadžera ili preko neko šta njima i njihovim roditeljima zvuči dobro, pa tako neko odre u Madrid, neko ode sada eto, u Megu, neko ode u studentski centar, neko ode ne na neku četvrtu adresu. Ne mogu reći da ih ne razumijem, ne ja nisam recimo išao tim putem ali sam ipak jedna generacija koja je jako davno iz ove perspektive uopće stasala u Hrvatskoj. I svi moji neki su igrači tog doba svi smo stasali u Hrvatskoj, jel. Liga je bila jača, onako, bile, bile bili su neke, druge, druge su stvari bile, bile u igri. Ja mislim da se mi da se Hrvatska nekako ne treba ni opterećivati toliko time ako će ti momci sutra igrati za reprezentaciju pa unaprijedi svoju igru i doći ko bolji igrač u reprezentaciju. Recimo ja pratim te momke, taj mali Matković, on je napravio ogroman iskorak zadnje dvije godine. Ja sam onako baš volim kako on igra i mislim da će od njega Hrvatska košarka jednom kad on bude mogao igrati za reprezentaciju da će imati velike koristi. I, I tako ako se ne znam sad Tišma razvije u studentskom centru, napravi iskorak, da Zašto ne? Učiniti. Zašto ne? Neka napravi iskorak u studentskom centru, ne mora ga nužno napraviti ni u Splitu. Bilo bi idealno kad bi ga mogli napraviti u neko, u naših klubova pa da pridonese na dva fronta, ali ako već nije, neka ga napravi negdje drugdje pa neka dobijemo pravog igrača za reprezentaciju, opet ok. Jel, ali mislim da, da ovaj klubovi moraju krenuti od sebe, da moraju shvatiti da, da oni moraju napredovati kako bi postali primavljivi mladim igračima. A teško je to samo s obzirom kako su klubovi vezani direktno za politiku, teško je upriti u prstu da, na jednom adresu je. i teško je jedina katastrofa, mogu je slobodno u cijeloj priči, je kako smo pod navodnjake izgubili CDV-tu, u stvari kako je ona otišla u... Nismo izgubili, jer ona još postoji... A da, ali više nije hrvatski klub, izgubio je, si jedan klub u Aba Ligi tako, ali ostala da. je Cedevita junior koja dalje ima omladinski pogon koja će proizvoditi igrače i to, ali ipak je razlika jednom kad dođu igrač vrhunske klase, hoće li on igrati u CDV junior prvu Hrvatsku ligu ili bi igrao odmah Eurocup, e, ABA ligu, borja se za vrh i to. To je, to je razvojni put, e, je dosta drugačiji. Tako da mi je to dosta žaj. A ovo što se tiče ovih naših sada vodećih klubova i to su sve klubovi naslonjeni na politiku i to više nije niti toliko sportsko koliko pitanje društva, politike i svega skupa. A mladi igrači, i njihovi roditelji, Menadžeri zato nemaju vremena. Oni moraju reagirati odmah sad, gledaju koja je novina. Nemaju vremena tri godine da se klub stabilizira. Nego oni u određenih godina moraju povući potez, misli šta je za njih najbolje to naprave. A rezultate onda ćemo kasnije vidjeti koliko je taj potez bio dobar ili loš. Bija je sa zupcem potez u Megu, na kraju se ispostavlja kao vrhunski potez. Uvijek ti tvoja kasnija karijera determinira jesu li ti potezi bili dobri ili ne. Da, njegov se ono transfer stalno kad je išao iz Cibone u Cedevitu pa u Megu pa gdje je trebao, gdje nije, ali mislim čovjek je na kraju završio u Clippersima, to u Lakersima pa u Clippersima. A to mislim ima razno ne, nema, nema, jednog puta za uspjeh, da, da. ni univerzalnog. Svaki ima neku svoju priču i svakome se čini da je njegov put ka baš taj koji bi svi trebali ići. To je totalno krivo. Znači, da. evo imamo primjer Bojana Bogdanovića, našeg najboljeg igrača godinama kojim je put, ono sve samo ne kako bi nekoga uputio, znači išao je, počeo je kasno trenira košarku, kratko se zadržao s drinskom sa 16 godina otišao u Madrid, tamo nikad nije dobio pravu priliku, pa otišao na posudbu u Mursiju gdje se ozlijedja, nije uopće ima neku zapaženu ulogu. Neću reći da je bio otpisan, ali već su se počeli ozbiljni upitnici u tom trenutku po njegovim imenom stavljati, da bi otišao u Cibonu na početku, onako malo po malo, ozljedom Rozića, on stvarno dobio onu pravu priliku, odigra vrhunski do kraja, sljedeće godine u slaboj ekipi eksplodira, ode u Fener, kasnije sve postane povijest. Ali hoću reći, tih 5-6 godina njegovog razvoja, 16. do 22. je vrlo bilo onako, nije bilo jasno točno kojim se putem ide, šta se radi. Često je to tako. Da, pa kle, i Simon isto kad pogledaš čovjek je bio gotovo cijelu karijeru, veći dio karijere bio u Zagrebu i onda s 30. kusur godina otišao van. Dobro, to je više stvar njegova kako bih rekao, ja mislim i igračke, a prije svega ljudske zrelosti da, puno više da. nego igračke, jer ovih bio turbo talentiran i on je ima nekako, njemu je bilo pre dobro u Zagrebu i živiti i igrat, da mislim da bi bilo bolje da mu je bilo malo lošije jer bi ranije izašao. A s druge strane, kasno izašao, zato toliko dugo i traje u krajnjoj liniji i naprave fenomenalnu karijeru, kad smo mi već svi, koji smo maltene njegova generacija pali on je ono ostana na, na samome evropskom vrhu. Lani sa 30, koliko, šest godina osvojio ka kao igrač iz petorke, Euroligu, tako da ono, možemo se samo na svemu tome ono skini kapat. Ali opet s druge strane, da je nekom sad mladom igraču kopirati njegov put, vjerojatno ne bi isto završio. Tako da je to vrlo, vrlo delikatno pitanje i nema točnog odgovora. Da, to sve dobro si rekao, jer primjerice kad je prije bila cedevita tu onda si imao igrače koji su stalno prelazili ono, iz Cibone u cedevitu ne znam, bio je Zubac, pa je bio Mazalin, pa Rapović, pa Slavica i stalno su tu bili neki ono međutransferi, ono, stvarala se neka konkurencija zdrava i to, ali sad više kao, kao da se to izgubilo. Ono. Pa mislim, donekle je, jer C Cibona recimo nekih godina do određene faze pokušavala pratiti cedevitu jel da, nije da. se znalo Prvo je Cibona bila pa je CD Vita stigla pa je, su se pratili jedno vrijeme igrali čak finale Aba Lige što je iz ove perspektive suludo da dva hrvatska kluba igraju finale Aba Lige nije to toliko davno to bilo. a to zvuči koji iz neke bajke, bilo Tako je, znači nije to bilo toliko davno. Pa je ne znam, Cibona je mislim, dovela Darija Šarića, svi klubu u Europi su tili Darija Šarića, da, a oni su ga doveli. Znači, govori neke su stvari ne tako davno, bilo je puno bolje nego su sada. A ako se vratimo iz perspektive javnosti Hrvatske košarka već 30 godina ne valja ništa. Ali gori, nije sve to tako baš kad se izanalizira slučaj po slučaj. Bilo je tu jako svijetlih trenutaka, pa krajnjoj liniji klubskih, ne znam, ta igra Final Four Euro Kupa. Znam da sad jedan hrvatski klub bude u četiri Euro Kupu. Ono, Danas je ona fantastika i to je bilo prije deset godina, nije bilo prije četrdeset. Tako govorim, znalo se tu dogoditi uh, određenih stvari, dobrih. Ali gori, mislim da košarka užasan ima, da ima ono, košarka ima katastrofalan PR po meni, ima za baš ono užasan PR u svakom pogledu i sve nekako loše se veže na nju i to što se dobro dogodi se toliko ne, ne valorizira i onda svaki taj fail bude puta 30 i tako se godinama to samo množi, množi, množi. Ali to me je zanimalo da iz tvojeg stajališta, jer svako evo kad gleda, kad pitaš ono što je zadnji put Hrvatska osvojila, to sve ti ono prije 20 i više godina. Mislim kad gledaš ovako malo dublje u te rezultate, godina. da pa više. Znači Ali 95. Kad... zadnja medalja da, bila da. reprezentativna. Da. Ja sam ušao u reprezentaciju dvi, dvi tisuće ja moram reći ozbiljno, bila kvalifikacija. Dvi mi je bio prvi turnir. Znači deset godina je bilo da. vakuma i onda se od nas očekivalo odmah da na tom prvenstvu, gdje smo stvarno imali super ekipu, napravi rezultat 2 pet gdje je bila ona famozna krađa i opet se nije osvojila. Ali hoću reći, od tad počinju moje te neke frustracije vezano za rezultat, a to je, to je bilo jako davno. Je Tako da, šta ja znam? Ne znam, ne znam ovaj, točno šta bi ti reka. Jednostavno, mi imamo tu naviku e, Pogotovo starija publika, naučena i odgojena na, na rezultatima ex Jugoslavije, oni da. imaju naviku da je jedini uspjeh medalja ili čak osvajanje. I meni je to razumljivo. Ja bih najsretniji bio da je to isto naša realnost i da smo mi bili dovoljno moćni i dobri, da smo mi mogli biti na tom nivou da i mi navikavamo ljude na to. Ali jednostavno nismo bili dugi, dugi niz godina. Ne samo moja generacija, nego ona i prije a kasnije su se počeli poglavljivati još veći problemi gdje sada se ne možemo niti kvalificirati na velika natjecanja. Znači, ono, uvijek nekako iz distance malo bolje vidiš stvari. Jel? Tako da, da neka četvrta, peta mista su bila isto kvalificirana ko neuspjesi. A iz ove perspektive, kaj nisu baš i nisu, nisu toliki neuspjesi, ja? Nije tako strašno, ali nekako se opet čini s druge strane da imamo te neke crne rupe, jer pazi, mi smo prije ovih kvalifikacija, šta je bilo isto nešto kad smo ono gubili od Rumunjske, od Nizozemske i tih nekih reprezentacija koje ono, gdje su, šta su. I onda su, znaš, tražili neke alibi i opravdanja, ali ono, ne možeš izgubiti od Rumunjske i takvih ja, eto, koje... sebe, sebe moram izuzeti s te priče, nisam bio dio te kvalifikacije, te, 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 te ekipe. Meni je to bilo tako mučno stvarno gledati, jer su moji prijatelji, kolege igrali tu. Meni je nejasno kako smo mi mogli sa, sa Bojanom, Šišijem, Zupcem i Simonom izgubiti recimo od Poljske. Tu utakmicu sam gledao no. u Parizu, sićam se igra, ja sam tamo, bilo mi ono, nisam mogao vjerovati, jednostavno. To mi je šokantnije nego poraz o Rumunjske bilo. Ali eto, dogodilo se, mislim, može se dogoditi svašta. Ne znam, eto, ne gori, ne bi, bi ti ja puno pričati, o ti nekim stvarima koje nisam bio akter, za mene je bio ono ogroman fail i, ono baš udarac, ona katastrofa proti Češke, to je baš bilo ono ružno i loše. I neočekivano s moje strane, smo isto imali super ekipu i onako bilo je ok, ali jednostavno smo bili užasni taj dan. Ne znam, moglo bi se još sad sigurno nabrojiti par, takvih takih situacija. Šta se to dogodilo s Češkom? A jednostavno, prvo, bili smo prilično izraubani. Mi smo imali vrhunsko. Mi smo u, u pripremama sve dobili. Imali smo 10-0, smo u pripremama. Onda je krenula turnir i prvu utakmicu je već buvam pa na glavu u Zagrebu u nekoj kontri, 3 na protiv da. Slovenije. I on uopće nije igrao drugu utakmicu pa onda se počeo vraćati, ali realno ispaje. I, i bio je u pripremama, izvrnija nogu. Nije bio pravi taj turnir. Onan je bio apsolutno napadački lider zadnji niz godina. E, imali smo Drapera koji je uskočio a zadnji sekund, totalno nespreman došao, došao na, na turnir. Znači, očekivala se od njega uloga kao u Sloveniji, on je bio sjena igrača što je bio. Marko Tomas nam uopće nije igra jer je ima ozlijeđen list. To sam već sad nabrojao, recimo dva, tri neka igrača za poludi bitna uopće nisu bile tu. I umjesto da, da rastemo kroz turnir, mi smo padali. I došli smo sa Zagreba, skvalificirali onako ok, došli u Lil, utakmica u podne, jednostavno ono raspad sistema, sve što je trebalo kreni krivo je krenulo krivo. Česi su nam rano ušli u veliku prednost. Kasnije se, su se pokazali, oni dan danas igrali, oni su se dan danas kvalificirali na olimpijske igre s istom tom ekipom i to su dva vrhunska igrača, Satoranski Veseli, potpomognuta nizom solidnih igrača. Imaju super kemiju, nisu ni malo bezazlena ekipa i, i može se izgubiti od te ekipe, ali definitivno ne na način kako smo mi izgubili I govorim, to je ono stvarno od, od družnih od utakmica koje sam ikad odigra. Koja ti je još ostala trenutku. Ona je možda euro 2009. dvije tisuće dobro to je malo drugačije jer sam da. jer sam ja tad stvarno dobro igra. Ja sam basket 209 stvarno bio super. Ono baš sam nekako ponosan na taj turnir i toliko mi je žao što nisam okrunio to je šta, mi kao ekipa nismo okrunili to nekom nekon medaljom. Je, koliko se to je bilo jedan od slabijih eurobasketa. Puno je ljudi otkazalo. To je bila godina nakon olimpijskih igara, osam gdje je puno onih zvijezda. Dosta, da, da, da. Zvijezda su dosta odustale, odlučili i slobodno lito. Mi smo bili u dosta dobroj, u nekom dobrom ritmu. Ja sam tad bio NBA, stvarno sam onako, baš sam igrao, ono, baš sam zadovoljan kada sam igrao dobro. I došli smo, četir, nakon nismo briljirali, ali smo se provlačili, došli do četiri finala protiv Slovenije, vodili 16 razlike na polovrijeme. To je minutu prije kraja poluvremena, onda su to izdogađale razne razne stvari. Tu je Popović dobio ono tehničku... Da, bili su, neki, bili su neke, neke nejasne situacije vezano je za nas, suce, ludilo. Znam samo da smo onako ispali iz ničega, se preokrenjali momentum utakmice. I na kraju smo izgubili na pola, nije na pola razli, na pola koša, ima je Zoki neki napad, planini tricu za, ja mislim, za, za povez, pa je uza daleku tricu, promašija, vamo je nakbar zabija, i nakon, di šta si radi, izgubija utaknuti aj kući, jednostavno. Ali na tom turniru smo mi igrali, kasnije za plasma na svjetsko prvenstvo, dobili Ruse i plasirali se na svjetsko prvenstvo. Više samo hoću reći, bez obzira koliko u jednom Slučaj tad smo završili šesti u Europi. Mislim da niko ne bi imao ništa protiv da se sad, recimo, plasiramo na svjetsko prvenstvo dobar i da rezultat. budemo šesti na sljedećem Eurobasketu gori. Ne bi niko pa, ono, pa unesista, ali mislim da bi iz ove perspektive to bio jedan dobar rezultat. Da. Ali dobro, ta utakmica što smo sad pričali, je li bilo, bilo nešto na polovremenu? Slači, šta se događa u slačionici? Je bilo? Bilo je dosta odilo? nervoze zato što, ovaj, bila je ta situacija s tom tehničkom, Marko je bio naravno jako razočaran šta je ovaj... Šta se to tako poklopilo, jer sigurno čovjek nije želio dobiti tehničku, bio je isprovociran. O obojica su reagirali na isti način, ne znam s kim je bio u konfliktu s druge strane, samo je on dobio tehničku. Ja sam imao osjećaj da smo im bolja ekipa, ali suci su nekako četiri finale, mislim, neću reći da su kralja, su vraćali utakmicu u, u egal, da ne ode previše na našu, na našu stranu jel? i mislim da je ta tehnička bila neki rezultat, rezultat toga ko ono ništa vam se neće dogoditi vodili 12 ili 8, ali momentum se tu promijenio oni su imali prvi napad drugo poluvremena odmah zabili tricu a mi već isfrustrirani godinama poraza u četiri sve se ova, jednostavno smo ušli u, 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 loš, u loš ritam ali nije tu bilo nekih pretjeranih nekog velikog pada radi toga u tom momentu. Kasnije se ispostavilo da je to možda bilo ključno, ali gore mislim, kako ti to može biti ključno, imaš još 20 minuta, budi frajer. Pa ako je suigrač i napravi krivi korak, ko izvuci ga na doknadi, najlakše je reći, e, eh, ne znam, neko dobija tehničku ili neko promašio šut, uprićemo si prstom u njega. Puno puta smo i padali radi takvog nekog razmišljanja, po meni, jel? Mislim da ono, mislim, ekipa smo, ima možda 20 minuta, ajmo izvući to. Jednostavno nismo bili dovoljno mentalno jaki da, da, da na taj način dobijemo utakmicu Jer stvarno mislim da smo bili bolja, bolja ekipa u tom momentu. Koliko ti je znalo biti teško u toj situaciji kao kapetan uh, vući ekipu? Pa bilo, bilo, bilo je tu puno frustracija. Laga bi kad rekao da nije. Jednostavno nekad, recimo kad smo bili malo mlađi i nezreli ko grupa osjećao sam da nismo dovoljno fokusirani na taj cilj. Jel došli bi na pripreme, pripreme bile duge. Treneri su često bili onako old school, malo stroži, velike zabrane. Ovo ono rezultiraju malo nekim ono eskapadama. Jel, mislim, šta, su, šta to ste radili? To je, to, je ovaj, to je sve normalno za bilo koji sport. Ništa to nije, ništa to nije čudno. Na kraju si ti sve rezultate determinira. Ako ti uspiješ, onda si ti frajer, onda si ti kako možeš i izaći igra super i sve. Ako ne, onda si ko klošar, nisi posvećen cilju i slično. Jel? tako da krajnji rezultat sve determinira. mi bilo, ja sam nekako uvijek naginjao na tu stranu profesionalizma, reći. Zato su me oni i birali uvijek ko kapetana, jer meni bi je uvijek mumčad izabrala ko kapetana i nekako sam uvijek vuka ko ono, da, da budemo šta profesionalniji I kasnije smo to u kasnijim Nekim godinama sa sazrijevanjem ljudskim i sportskim to i uspjevali. Ali mislim da ta neka generacija koja je bila između te dvije i dvije deset je bila ono baš dobri igrači, dosta potentna, sastavljena od maltene 12 euroligačkih igrača. I mislim da smo tu mogli, srđana konkurencija iz ove perspektive nije bila toliko jaka kao sad. Znači, bili su to Novicki, Parker, Gasol, bili su tu vrhunski igrači, nisu bili igrači na nivou Dončića, Janisa, Jokića. Ipak nisu bili igrači koji su. Dobra, ajde, dirke je stvarno bio ono uvijek MVP priči. Ali ovdje sad mislim da je, da je konkurencija čak sada jača. I čak ove neke srednje ekipe su jače nego su onda bile. I mislim da je tu bilo prostora sigurno za neki, za neki uspjeh ili, ili jedan, jednu medalju, jedan bolji rezultat u tih recimo 5-6 godina. A kako je bilo igrat protiv njih? Evo svaka si spomenuo dirka i protiv Njemačke i te, uh, hrpa tih utakmica u kojima ste se susretali sa igračima koji igraju nba u ono je li gledaš kao s nekim respektom ili da ih možeš pobijediti. Ja, jel, sam nekako, ja sam u to vrijeme igrao dvije godine u nba, u onda sam nekako ih onako bliže doživljavao, kao da se da igrat protiv njih. Ali mislim da i moji su igrači nisu gledali sa nekim velikim, kako bih rekao, sigurno da smo ih svi poštovali, ali uvijek gledaš da zašto ih ne pobijediti, jel mislim, može se sa svima igrati. I ne znam, evo konkretno za Dirka smo imali kad smo igrali dvije osme izlučnu utakmicu za plasmana u Peking. Ko dobije ide dalje, imali smo taktiku ono da ne smije da koš iz igre. Ja mislim da smo napravili 25 slobodnih bacanja na njemu, on je da sve skupa ne znam, 28 poena, ali smo ga baš istukli. Težak mu je bio život i Lončar, i Banić, i Sandro Nicević, no, ajme, i Prka, stari Prka. Svi su se izredali na njemu. Ono, baš su ga izudarali i to je bila dobitna kombinacija, mi smo lagano dobili utakmicu, jel, jel, nije nikad pronaša taj svoj ritam. To je bila jaskova strategija od Repeše i upalila je, upalila je definitivno tu utakmicu. Tako da se uvijek da naći neki model igre protiv ono i turbo, turbo dobrih igrača, ali se mora biti svjestan da tu možeš samo kod tim ovaj, nešto napraviti. Teško je naći neki matchup gdje ga jedan igrač takvu neku svjetsku klasu može zaustaviti. Koji ti je bio naj, nekako najbolji izbornik, sad si spomenuo Jaska, dok si ti stvarno u dugo igrao, izmijenilo se puno izbornika. <laughs> ne znam, sad ni na pamet opće koliko pa, je ne, šta, bilo. Pa e, našta, definitivno čega sam se napio. <laughs> Ali ono, Jasko, evo, e, on je... Ne mogu ti, ne mogu ti ja sad reći na to pitanje, <laughs> naš, ono, to bi bio e, krajnje politički nekorektan da sada izvojim jednoga ili da rečem da neko ne valja. Ja mogu reći da su ti treneri koji su nas vodili, recimo prvo Spahija, pa onda Kranj Rini Repeša, kasnije i Perasović, bili, bili među boljim i traženim trenerima u Evropi u to doba. I da su vodili euroligaške klubove, vrhunske klubove. Znači da. nisu oni bili neki no-name treneri koji se malo ovaj uče. Na, ta, tako da mi ne možemo a reći u smislu ko je nas vodija. I, i ova, oni su jednostavno pratili naš rang. Mi smo bili igrači uglavnom, Euro, znači nismo imali neku NBA zvijezdu, ali smo bili igrači visokog euroligaškog ranga i oni su bili treneri visokog euroligaškog ranga koji su znali svoje ekipe, dovesti do Final four, Final four i slične stvari. Tako da mislim da je to bila jedna dobra kombinacija. jer se neko u nekom sustavu snaša bolje ili lošije, to je sad za debatu, nebitno. ali meni više odgovara bilo ko od njih trojice, to je neka moja osobna stvar. U krajnoj liniji ja se kao igrač moram tu staviti i svako od nas u sustav ekipe i pokušati dati ekipi unutar tog sustava najbolje šta može. Tako da, recimo, eto, njih trojica su stvarno bili top treneri u krajnoj liniji. Aco Petrović isto možda, možda nije bio u isto vrijeme e, e, u klubu trener euroligaškog nivoa, ali svi znamo da ima vrhunske karakteristike za izbornika, da, ima, da zna košarku, da, da ima u krajnoj liniji ime i prezime, da ima dugo iskustvo iza sebe. I da je, da je bio jedno odlično rješenje s obzirom koga Hrvatska, koga Hrvatska treba da, i traži. Pa da, ali tad ste u Riju napravili solidan rezultat. Ono je tad bilo isto nešto Za mene čovjekim, to nije ali... solidan rezultat. Mislim... Za mene je to bio senzacionalan rezultat. Da. Ja opet znam, opet se ponavljam, izgubili smo Sur, srbije u četiri finalu, opet na jednu loptu i jasno mi je da niko ne može to karakterizirati, niti treba neka javnost okarakterizirati kao neko svjetsko čudo. Ali s obzirom da sam bio od prvog dana unutra, da znam kako smo rasli, koja ekipa, da je to bila daleko najbolja kemija koju smo ikad imali u reprezentaciji, meni je taj rezultat baš bio senzacionalan. I Iako ti trebam reći ono naj, najteži poraz i jednu utajnicu koju bi ponovio u životu, to je bila ta četiri finale sa Srbijom. Jer, jer, pazi, pričamo o Srbiji koja je bila u tom vremenu i druga na svitu i ne znam sad koje su sve tada imali ove medalje i koji prvaci svega mogućega krajne linije završili su i tu olimpijadu ko drugi i mi smo ono vodili poluvrijeme šest razlike imali ih ono na konopcima šta bi sad promijenio evo sad da, imaš sliku Ma promijenio u glavi. bi da bi rekao Hezoni da napravi na centru faul kad je meni bio drugi faul da ne mora u treći no. jer je moga nabi, to niko ne zna ne zna ni on vjerovatno jer je bila situacija da se tad se još moglo s malim faulom zaustaviti kontranapad i prolazi Marković kraj njega, stvarno ne znam je li bio Marković, bio je neki bek, prolazi on ga onako isprati, ne, ne napravi faul iz neiskustva, jer vjerojatno ne zna da nismo u bonusu to, i ja ostanem dva na jedan, napravim ono faul za tim, i onda kad imam dva, s obzirom da Srbi imaju uvijek jači status u, u među sucima, među Fibon i generalno među, među svima. Znam da mi do, do kraja ide treći, jer Teodosić je stali, puno puta u flopu i ime kako je igrač KHV je uvijek zaslužuje da izvuče jedan faul na taj način. I ulazim u treći faul i mislim da nas je to... Nisam ja tu utakmicu zabija ni previše poena, niti radija nikakav spektakl, ali nam je trebala jedna stabilnost koju sam ja tad ekipi dava i, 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 i ta uloga moja je bila bitnija nego ste je u samoj statistici u tom momentu. Jel? I obrambeno i, i onako baš playmakerski, kako kažem playmakerski, više onako old school playmakerski, gdje bi, bi ulazio u napade, postavlja ih u dobre situacije i, i onda su, smo imali vrhunske raspoložene napadače kojima bi, kojima bi samo trebalo dati ne asistenciju, nego loptu na pravom mistu di bi oni to rješavali. I govorim, bilo mi je žal jer sam onda ostao na polovremenu na klupi, opravljeno s tri faula, naravno, bila je kocka, da li da igram sa tri pa da uđem opet u četvrti, ali su se odlučio, a logično da ostane na klupi. Oni su tu napravili veliku seriju di su nam presikli sve linije gdje je često i Bilan Kopetica prenosio loptu jer nismo imali ovaj, nikakvi kontinuitet u napadu. Tu su nam ušli rezultat, napravili razliku, kasnije smo se mi vratili, međutim ostali smo jednu loptu prekratki. Tako da govorim, to mi je baš bila ono jako, jako bolno, bolno iskustvo, bolna utakmica, ali u drugu ruku, ono, ne znam, peti na olimpijskim igrama, govorim opet jedan rezultat koji iz ove perspektive izgleda fantastično. Govorim da nam ne neko sad ponudi da budemo peti u Parizu, mislim da bi svi rekli može. Tako da, govorim, može se gledati sa različiti strana, može se gledati ko fenomenalni uspjeh, istovremeno se može gledati ko neuspjeh, a ja uvijek puštan. Ono, kako je kome milo, kako ko voli. <laughs> ali kako gledaš, recimo, ajde, to je dobar rezultat u Riju bio, ali koliko je dobro to što mi nakon tebe zapravo smo vrlo e, upitni po pitanju pozicije playmakera i stalno se nekako tvoj ime povlači, ti si nas izvlačio i puno ljudi se zapravo pita tko, tko će sad naslijediti tebe, tko sad dolazi. Dosta je tu igrača u našoj ligi koji možda se nisu još toliko isprofilirali da bi mogli biti nositelji pa, igre. Ako me pitaš, kako, to, je, to je jako loše. katastrofa. problematična pozicija, da. Mislim, ja bi sta stvarno mogao ovo izlaga tri dana, ovo što si me sad pitala, vjerojatno bi se sam pogubija u mislima, pa ću probati malo skratit. Ako uzmemo, evo ja sam 84. godište, pa recimo da sad momci, ajmo reći zaključno sa malim Gnjidićem koji sada tu igra, da. dvi prvo godište, znači to je nekih 17 godina. Jel? Znači svaka ta neka reprezentacija mlada je imala nekog startnog pleja koji je moga nositi rezultati koji je moga isprofilirati sebe da postane neki ajmo reći prvo meni konkurenti, da kasnije naslijedi moje misto koje sam ja recimo od 2005. šest do 2010. smo ja i Zoki nekako i zajedno igrali i dilili tu ulogu, od 2010. on više ne igra i onda je to ostalo samo na mene. S obzirom da je pop uglavnom stalno bija tu, ali je uvijek glavnom bija na drugom beku. Ali da, recimo ta vaša generacija je stvarno bila pokrivena. Kogod da bi sjeo na klupu imaš drugog onog pa top igrača. je, je, Stvarno se, je bila rotacija. Ali ako sad gledaš kako su bili neki utisci ljudi na našu igru u to doba, isto nisu bili baš blagonakloni prema nama. Jer kao nije bilo nekih konkretnih Tape, znači, rezultata u reprezentaciji. Znači, da. ja i Zoki smo bili uh, ili uh, on je bio previsok, prespor, ne igra obranu, puno dribla, ja isto puno dribla, nema šuta, predivlji sam i sebičan, a Pop je toliko divlji i sebičan da su ga makli na drugu beka. Ne kažem ja to, nego govori neko, neko stereotipno razmišljanje ljudi u to doba. Da niko nije reka, u što smo jaki na playmakeru, imamo tri super playmakera, nego su svi rekli ono, ne, to da. je ono, naš, da šta valjaju da, osvojili bi sami dvije da. Tako govorim, to je opet za debatu. Da. Mi to imamo je tad vidiš, svo... ali kad danas gledaš tad, kad u nas gledaš iz ove perspektive, onda ljudi ipak malo promine ploću. Sad sam ti počeo priču da, da puno, znaš, sad tih svaki, svake generacije ima nekog svog nositelja, jedna, druga, treća, mora bi realni reći da mi nismo imali previše dobrog materijala od tad do sad. Recimo u tih 15 godina nije tu bilo previše, za playmaker moraš imati ono, sto stvari. Prvo što se traži neki taj fizički potencijal gdje moraš stvarno moći odgovoriti brzinom i, i eksplozivnošću i, i trkom. Nije playmaker samo dobro vidit. Ima igrača, ne znam, Kruno Simon, vrhunski vidi, ima no. vrhunski deo, ne može igrati playmakera jer nema neke druge stvari koja ta pozicija zahtijeva, jel? Onda s druge strane, playmaker nije samo ni prevest slog to točke A točke B, jer to je nedovoljno. Treba neki talenat za organizaciju, treba neki talenat za proigravanje, treba neki talenat za napraviti prednost u krajnjoj liniji dati koši, jel. Tako da ovaj, nismo imali previše nekog dobrog materijala, neki igrači koji su se tu pojavili, meni tu pada na pamet u i Katić, kojeg možda javnost uopće ne percipira ako nekog da. veliko ni ime, ni neko veliko je po meni ima puno predispozicija za biti vrhunski igrač, nažalost imaju u ranoj fazi karijere dvi, tri stvarno teške ozljede koje su ga sputale i nije, nije možda ovaj, došao do tog nivoa da, da može biti ono pravi, pravi predvodnik reprezentacije. I evo, evo da ti sad moraš reći, ono pratiš košarku unutra si, da sad moraš reći dva igrača koja su morala biti, na reprezentativnom nivou, na playmakerskoj poziciji, a to nisu napravili. Ja ih ne znam. Ne mogu se sjetiti. Zato što ja mislim nije ni bilo. Nije ih bilo iz to razloga. Klubovi nam najčešće... Ne razvijamo opće te Ali najčešće šta je, šta je treneru da. najlakše. Dovest stranog playmakera, da. najčešće amerikanca. Da, a koji je stav, tvoj je stav po pitanju toga? Pa evo sad ću ti reći cilu priču. Znači, oni dovedu... Znači, trener je pod pritiskom uprave, koja traži rezultat. Sa trenerima je izbor. Iću da. razvijat mladog igrača s kojim ću igrati lošije. Po cijenu rezultata. Ili ću dovest da. Amerikanca da mi napravi neki instant rezultat. Ostaću u ligi, uću u playoff, osvojiću. Da, nešto da. zavisi kakvi su kriteriji, to je ciljevi. Tako je bilo s Dreperom, ajde kao, doveli smo ga, nešto i je bilo malo potegnuto, ali opet... S Dreperom je druga priča, ali ajde to je za reprezentaciju, ja ti pričam o klubovima. Da. Jer ja mogu razumjeti da Cedevita tako igra EuroKup razmišlja tako. To je tad je igrala Eurocup, krajnje igrala Euroligu, logično da, da razmišlja tako. Znači ako ne može dovesti Ukića ili Planinića koji su tad igrali Euroligu, Popovića, idemo na Drapera, jer nemamo našeg igrača tog nivoa da, jel? Da, da. nas tada nisu mogli dovesti igrali smo u jačim ekipama idemo draper, i to mi je super ali zašto bi to radili da ih sad ne imenujem klubovi iz donjeg dijela hrvatske lige i to sada recentno zašto ti neki momci koji su prvi playmakeri po svojim reprezentacijama je li u 19 je li u dvadeset i dvadeset jedan tri godine zašto oni to, to je moje pitanje i mislim da tu se oni ne dobiju prave prilike ne razviju se tu ne ono ne odškoluju se ajmo reći, neki od njih da, da. i onda kasnije jednostavno ne, ne uspiju se razvit na, na, na pravi način. Jeli? I mislim da je to razlog zašto je dosta njih, ajmo reći nije napravilo iskorak, ali u drugu ruku treba biti iskreni i reći da je bar iz mog kuta viđenja, možda sam u krivu, možda neko drugačije, dru, možda neko drugi drugačije vidi, ali ja ne vidim, nisam vidio toliko velikog materijala do do sad, jer, jer stvarno mislim da mali Gnjidić, što smo sad pričali, mislim da on ima puno toga. I da on stvarno, on ima definitivno, da sad ne idem u velike analize njega ko, ko igrača, ali da. mislim da ima puno toga što se isplati i razvijati i čekati i ulagati i raditi s njim. Znači sigurno da momak ima i dobrih i loših strane i sad je najlakše se skoncentrirati na nešto loše. Da, i da reć, broš je mlad, ima prostora. Da, i rećeš on je ovak on je onak to se isto često radilo. U hrani radilo se i s menom i sa svim nama. Svima, gdje se uglavnom skoncentrira na mane i... I onda se udara po manama i on nema ovo, nema ono, nema ono. I onda jednostavno se povede neka loša priča koja hoćeš nećeš do mladog igrača dođe i ostane ti, na, neko kad ti pet puta kaže ne zna, nema šut. Na kraju ti misliš da nemaš. Ne? nema šut, stvari možda svi doma da. To je jednostavno, tako, u svim sportovima, u košarci koja je eto, crna, crna ovca hrvatskog sporta, zato govorim da Hrvatska ima jako loš PR u košarci generalno. Su jednostavno negativne slike konstantno. Ovaj, I Prva generacija koja uspije to preokreniti, njoj triba ono digni spomenik. Jer će oni to sve, ali s vremenom će biti sve teže i teže. U tome je problem. Tako da govorim, eto, mislim da imamo igrače definitivno E, Znaš, ono neko će reći, nemoj govoriti da se ne umisli, baš suprotno, ima 20 godina, mora čut, mora znat, mora toga biti svjestan i ako je pravi, naravno da će to svati na pravi način. Jer mislim da, da, da definitivno ima stvari koje koji koji može napraviti na jednom vrhunskom nivou i, i ovaj, da je bila prava šteta da, ne, da to ne napravi. I mislim da je on prvi neki igrač, govorim tog nivoa, nakon dugo, dugo godina, da možemo reći da ima taj materijal potreban za uspjeh. A sad, hoće li doći do tog nivoa ili ne, ono, sve na njemu. Koliko je na tebe onda utjecalo, recimo, kad si rekao da je dopr svakako do igrača, baš sam ono čitala neke stare članke, kad si, um, kad si išao, recimo, u NBA, kad si potpisao za Toronto, govorili su da nemaš baš dobre fizičke predispozicije, da nisi toliko uh, dovoljno dobar za to sve. Koliko to dopre do tebe? Jel ti smeta? ono, Jel onda, mislim, sam ideš raditi na sebi? Zavisi ko kaže, zavisi ko kaže, jel? Uh, ali mora reći, da ja sam nekako pokušao dosta napredao po tom, po tom pitanju kroz godine. Kad sam bio mlađi, dosta me toga smetalo. Ne mogu, ne mogu laga da nije. Dosta bi mi ulazilo u glavu. E, naravno da ti izazove neki inat, pa onda pokušaš dokazati da to nije tako. No, bi NBA, recimo, konkretno to šta kaže, što kažeš, to me nije smetalo, ali to su prošli svi, svi igrači, bijeli igrači. Da, ne znam naravno. koji bijeli igrač se ikad pojave, da su rekli da ima dobre fizičke predispozicije. Tako da je to skroz najnormalnija stvar. I nikad me ne smeta kad neko kaže istinu. Znaš, ono, šutiraš, ne znam, u nekom periodu sezone 20% trice i sad ti neko kaže, ono, on nema šu, šta šutiraš. Problem. Znaš, ono, to je činjenica. Nema veze. Pritrpi, odi u dvoranu, namisti ruku, izađi bolje. Ali kad ti, znaš, ono, puno puta me smeta, neke stvari koje bi se, znaš, ono, zavrtile, a ne bi imale, ne bi imali podlogu, nikad ne, ne, bi, ne bi imale veze. I to me, to me najviše smetalo, ali s godinama nekako čovjek ono, svati sazrije da jednostavno neke stvari stvarno ne možeš uticati, moraš stvoriti svoju sliku o svemu tome i vjerovati u nju jer ako vjeruješ u drugu sliku o sebi onda, onda si najbolji. Kako si se uopće e, uspio držati sve te godine? O, sad si e, u 37. koliko si radio na svojoj igri, a opet da si ostao nekako u konstanti, da nisi padao u formi s obzirom na to da si bio u 14 klubova i stalno si držao nekako tu razinu. Je možda bilo nekih blagih padova? Pa si se mijenjao vrlo je lako podijeli moju karijeru. Ja sam, znači, imao ono u split, ono, konstantni neki, gdje sam samo gledao, ono, naprijed uspon, tad sam stvarno bio, ono, u te godine u splitu, ono, luđak po pitanju treninga i ono svega toga i to mi jedino bilo poznato. Znači, nikakav sustavni rad, nikakva neka velika filozofija, nego dođi u dvoranu, koliko god možeš i udaraj, bacaj sve šta vidiš na, tad nije bilo Youtube-a, sve šta vidiš na kazetama, ima dva najdraža igrača, Alan Iversona Jason Williamsa baca elbow pas, drmaj crossovere sa nošenom nenormalnom, pokušavaš zakucavati, dakle god znaš jer sam to tad moga. I ono jednostavno to je bila jedini moj, jedina moja deviza, Samo sam, samo sam to radio, onda kasnije dođeš, Euroligaške klubo, ja sam provao osam euroligaških sezona i dvi NBA, znači ja moram reći taj period između moje 20. i 30. to je bio neki prime koji je traja deset godina. Rano je počeo, relativno rano je i završio, s obzirom da sam se dosta potrošio i izozljeđivo. I tih nekih deset godina, jel, opet imaš neke, kako, opet kad dođeš u Euroligu i kad sam prvi put došao NBA, kad god ne ide, probaš se na isti način komulac vadit. Znači sa ogromnom količinom treninga, ja sam znao doći i na vanjska igrališta, kad sam već bio profesionalac, šutirat, znači da, vratim, da vratim onu sliku sebe iz splita. Ono, to su bile neke mentalne igre koje sam sam sebi pokušava, pokušava vratiti. I često bi uspija, eli, Kad god bi bila nekom najgorem glibu, u smislu 3-4 loše utakmice, nekom nepovjerenju trenera, ne znam, u Vitoriju, u Barceloni, u NBA, uvijek bi, ono, nema šta izgubiti, idem punin i nešto se dobro izrodi, ne znam, pogodi neku glupu tricu, nerezonsku, zabije neke koševe, ne, po, po pravdi Boga, ne znam, nijakako. I tu, i to, to me nekako izlačilo i onda, kasnije kako ideš kroz karijeru, kako sam ja rasta kroz karijeru, kako su išle godine napredova i taj sustav treninga, fizičke pripreme, ovo, ono. I onda tu učiš. Nisam govorim, nisam imao neku dobru podlogu u školu ko mlad, nego sam učio s vremenom. I kasnije sam najviše, na, nažalost, naučio kad sam izgubio svoj nivo Eurolige i kad sam se pokušava ponovno vratiti na njega i nikad se više nisam uspio vratiti, zato što jednostavno su mi ahilove tetive totalno izraubane. I jednom kad dođeš na glas ko, ko ozlijeđeni igrač na religačkoj sceni, ko startni playmaker, neće ti niko da šansu. Ali eto, tu sam puno naučio o profesionalizmu, kad trenira, kako trenirati, način, odmor tu sam namo reći tek s 30 godina postao profesionalac. Ovo do tad je bio čisti entuzijazam. Pa da, naučiš se adaptirati na neku drukčiju vrstu košarke i nekako napreduješ. To je potpuno drugi nivo. Tako je, znači ja sam... Kako Više me, šutiranje kako ono s vanjskih pozicija, je. probijanja, dodavanja. Kako idu godine, da. Kako idu godine da. jednostavno gubiš, gubiš noge malo, da. i moraš razviti nešto drugo. Ja uvijek govorim da sam moga pogoditi sa 20, ko sa 35, ja bi igrač još tri puta viš, većeg nivoa. Jednostavno, kad si mlađi uvijek ideš na onu svoju jaku stranu napadaš na ideš bar sam ja tako igrao ja sam igrao na broj na agresivnost i kad treba i kad ne treba i to mi je donosilo rezultate jel? I, i onda kasnije kad skužiš da ne moraš uvijek tako nego da postoji možda i opcija b koja je često i bolja ali govorim na svojoj koži najčešće igrači puno toga skuže i kad slušamo priče nekih ono, najbolji svih vremena i pričaju neke priče, ne znam, dođe e, puno igra, znaš ono, ne znam, imaš one priče o Kobe'a, Jordana, našano dođe Phil Jackson, pa nije odmah na početku da viruju u sve stvari koje i on kaže, nego s vremenom tek trebaju potvrdu da je nešto, da je neki put dobar da ga oni prihvate, jel' tako, tako, na svakom nivou, tako sam u krajnjoj liniji i ja, i ja radi, ali kad ti imaš, ne znam, prosjek određen broj poena na određen način, to donosi dobro tebi, ekipi, Onda misliš da je to jedini put, a ne, ne mora nužno biti. Evo. Ali ti si imao stvarno zanimljiv put. Među svim tim klubovima igrao si zaista u svim najboljima. Igrao si, ono igra si u barceloni u Panathinaikos, igrao si u Ajku koliko? Tri mjeseca? Ne, u, u, u Varezu sam igrao tri mjeseca. U Varezu si tri mjeseca, u, u Ajko, si isto full kratko. U Ajko sam igrao cijelu sezonu, a to je bila super si, sezona. Da, da, da. E, u malo kasnijim godinama, ali baš jedna lipa sezona. Pa je, mislim, igrao sam stvarno u velikim, velikim, u klubovima velikih imena. Čak i ovi koji su malo loši, klubovi tipa i, i što si sad rekla i Vareze i Jajk da. su vrhunska, vrhunska imena, ne znam. Ali govorim ja, mislim da, da sam malo previše klubova promijenio s obzirom na neku jačinu karijere koje sam imao. Mislim da igrači neke vrhunske religaške karijere ne bi morali toliko klubova promijeniti nego bi se ali ja sam jednostavno bio u prvoj nekoj fazi karijere prenestrpljiv. Je jednostavno sam tija puno toga, Ono, ne bi znao možda ni čekati uvijek ni šansu, nego bi uvijek tražio. Ima bi priliku za negdje drugdje ići, onda idem odmah drugu i tako sam išao iz, ta, iz Baskonije u Barcelonu, iz Barcelone u Rim, iz Rim, onda u NBA, onda... Tako da je to puno bilo nekih odluka, onako malo, malo instinktivnih, mladenačkih, ali bože moj, sve je to dio priče, sve je to dio posla, neću reći da mi radi ničeg žaj govorim, ali ono svake to nosi nešto i dobro i nešto loše, ali za nekog imidž samog igrača, Uvijek je bolje kad ima pet klubova manje nego pet klubova više, bar ja to tako vidim. Da. Ja? Ali kak se, kak su, mislim, znam da su bili neki komentari sa strane kad si u Antebez došao, kao da je korak unazad za druga francuska liga, kao ono šta mu to treba čovjek koji igra u Barceloni, u Torontu, u Milwaukee. Pa definitivno, ali... ja totalno razumijem te komentare. Da. To su komentari na mistu 100%. Ja sam to sam za sebe tako razmišljao. <laughs> I meni, ja sam taj potez, ja to ne krijem, isključivo povuka radi familije. E, imali smo neke svoje razloge zašto to radimo, da sad ne ulazim u dugo i na široko o, o stanju, livo, desno, zašto to sve bilo. Ali sa sportske strane, ljudi koji tako komentiraju, ja ih potpuno razumijem i slažem se s njima. Jer, ono, još sam bio, kao što sam sad i poslije toga dokazao, krajnjoj liniji igrajući u Olimpiji, Eurokup i sada ne znam, igrajući sa Splitom na visokom nivou u Aba ligi, da mi možda i nije bio potreban taj, taj, taj potez igranja u druge lige, ali ako ćemo gledati praksu da je to sezona koja je bila korona, u kojoj se ništa nije odigralo, niti se ništa napravilo, lagano ja samo gubicu izbrišem sve to skupa. I za se sićam svih stvari koje su bile prekrasne van košarke, imam jedno vrhunsko životno iskustvo a sve ove košarkaške stvari u stvari zaboravim. Da, ali svakako ono što ljudi vole spominjati je tvoja sezona u Torontu. To vjerujem da je i tebi u lijepom sjećanju i ono malo ovako kad gledaš meni je ostala u pamćenju ono kad bi, mislim, mislim meni u pamćenju, kad bi čitala ono utakmica kad si zabio s pursima koliko 24 koša, Nije. ono protiv ekipe gdje su igrali Ginobili, Parker, da su bili Duncan. Ono, da. Je, ovaj, ne znam, ja mislim da su bili godinu prije toga i poslije, ne znam, sam više da se pomišale su mi se godine. U svakom slučaju to je bila jedna najveća ekipa tog doba da. i ono najbolja utakmica u NBA-u, baš ta prvi playmaker nas uzlijedi, a ja sam dobio ono šansu odigra svoje. svoje. Jedina šteta u cijeloj priči da je to bila zadnja utakmica prije All-Star breaka. Jedna je bila pauza za All-Star break, vratio sam se, ovi se oporavio ponovno. Da je bilo još dvije, tri utakmice odigrati ko, sa većom minutažom, možda bi na valu toga još koju u ovaj, tom, tom ritmu odigra. Jer ti se zabio na neke ključne koše još pred kraj, je li Je, onda, bilo, je da, bilo je minus da. četiri, onda sam zabio tricu da. iz kornera i zadnji napad sam... Sviđan se Anthony Parker, ono legenda Euroliga mi dolazi po loptu i ja kao, dobro je imanje. <laughs> I napravim ovaj, neki rolling i, i ovaj, zabin koš. I nakredno smo imali još ovaj, jednu obranu koju smo branili, U principu je bilo zadnjih pet poena sa minus četiri moje ima sam još jednu takvu utakmicu protiv Orlande, gdje nisam zavijao toliko puno pojedina su isto bili bitni, po, isto je bila koč za pobjedu, ne sa zvukom Sirene, ali ono u kraju utakmice. I tako govorim, ima sam jedno od desetak stvarno dobrih utakmica te sezone. Ali kak je bilo ovaj okršaj s Parkerom? Ono, Ma je bilo super, pravda. ali igra sam protiv Parkera puno puta u reprezentaciji. Mm -hmm. Tako da nije mi on bio toliki. Neću ono, toliki, ne ono e, ima sam neki ne, neku, igra sam sigurno desetak puta u životu protiv njega. Ali bilo je neki drugih igrača, ako ne znam Vein Wade. Chris Paul, neki igrači koji sam onako malo gledao, čak i sa previše, previše ono, respekta. A ljudi su ono, malte ne, tu i negdje i mojih godina, možda malo, neki, da. malo stari, malo mlađi. Nije bilo potrebe za tim ali kad odrastaš sa tolikom ljubavlju i uživljenju pre, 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 prema NBA-u ko ja, onda to sve gledaš malo onako sa straho poštovanja. <laughs> ali dobro, bila je dobra ekipa ta Toronto, je Chris Bosch igrao Je i ok smo bili, ali puno ozljeda, nismo ušli u play-off i onda su godinu kasnije odlučili sve rasturiti. Ja sam zadnji bio trejdan u Milwaukee i na kraju je to ispat... bio kao u početak kraja moje NBA karijere, ali gorim nekako ja sam na kraju odlučio otići iz NBA jer ja sam imao garantiran još godine godine ugovora, ali nisam podnosio to sidenje na klupi. Pojavila se opcija iz Fenera, trogodišnji ugovor, vrhunski uvjeti, super klub, sve jednostavno sam odlučio povući taj potez. Jeto sad, je li to dobro ili loše, nikad nećemo saznat. Govorim, nikad ne, ne žalim za ničin, ali govorim da je, da je možda sam imao neke upitnike Šta bi bilo kad bi bilo, sigurno jesam. A Ali koliko ti je smetalo kad ti si bio zamjena Calderonu, jel? To je bilo da. super, jer ti kad si zamjena, ti imaš svojih garantiranih 12, 15, 17 minuta. Ali kad si u poziciji trećeg playa, što sam bio u Milwaukeeu, onda možeš moli Boga da će suigrač ozlijedi, a to nije baš lipo. Tako da, ovaj, tako da ona jednostavno, ono, ne znam, ja tad nisam baš bio ni mulac, već sam imao određene euro, tri euroligaške sezone iza sebe i određenu vrijednost na evropskom marketu, tako da puno veću nego na američkom i onda mi se pojavila ta i ponuda koja je bila financijski puno bolja nego je bila ona iz Toronta jer su tad razlike bile velike. Euroliga se taman otvorila, bila sa velikim iznosima. NBA Liga je bila prije ovog zadnjeg eh, ovoga dogovora, Collective Bargain Agreementa, kako oni to zovu CBA, di, di nisu bili ni blizu ovi ugovori kakvi su, kakvi su sada i onda je to bila neka odluka i, i sportska i financijska u smislu ka, ono da nemaš previše se misliti oko toga. A kakva ti je bilo epizoda u Milwaukee, znači nisi baš toliko zadovoljan? Pa nisam, zašto da. nisam igrao? ja sam bio jako ambicio, imao sam jednu dobru ruki sezonu, nije to bilo ništa spektakularno, ali pokazao sam da sam živ, igra sam 72 utakmice sa solidnom minutažem, ima neke solidne utakmice, to je onako jedna korektna ruki godina, ako je nasloniš na nešto drugo, ali ako ti ta ruki godina najbolja i zadnja, to jest, ako ništa, onda to nije neka velika NBA karijera sama po sebi, jel? ali govorim, prva je bila dobra, dobro evropsko prvenstvo, vrlo dobro evropsko prvenstvo i onda sam baš se osjeća dobro u smislu da nastavim dalje. Međutim, nisam igra, otišao sam u Fener, tamo sam imao super polusezonu gdje smo osvojili kupi prvenstvo. Da, tamo super igrao, da. Da, ali opet je to, kako bi ti rekao, ljudi opet gledaju da je to sad korak nazad, jel? Da. I onda se dogodilo lito 2010. gdje smo mi igrali uh, svjetsko prvenstvo igramo prijateljsku utakmicu protiv Litve u Bambergu. I neka glupa streća utakmica u tri dana, ja idem, vidim kuna sa idem zakucat preko njega, ničin izazvan. I padem dole, ono zglob totalno polomin. I tu je bio početak mojih ozbiljnih problema s ozljedama. Jer od tog zgloba se naslonila stres fraktura, od stres fraktura su se naslonile ahilove tetive. Ja u principu od te ozljede, tad sam imao 25 godina, nikad nisam više došao na taj nivo brzine i eksplozivnosti koji sam imao tad, a to me dijelilo od većine konkurencije. Jel? Da, ona je mali. Ta, tako je, ono, ono, to ono dze, tako. <laughs> Poslije toga sam ja igraju u Feneriju i Panathinaiko su na ozbiljnim nivoima, ima ozbiljne i uspjehe i rezultate i sve to bilo super, ali ono malo mi je uvijek falilo ono što me dovelo do NBA lige u krajnjoj liniji. To nikad više nisam uspio fizički Povrat, povratiti nazad jer je bila gomila tih nekih ozljeda koji su se samo naslagali jedan, jedno, na, jedno na drugo. Ali danas malo provedio kroz tu sezonu recimo u Turskoj, u Fenerbahčevu, ti si tu igro sjajno, osvojili ste i kup i prvenstvo. Li... Ja sam igrao tri godine u Fenerbahčevu, to je dvije i pol, znači kad sam došao iz NBA, tu polu sezonu osvojili kup i prvenstvo, onda do godine su došli Neven Spahija i Marko Tomas menom, isto smo osvojili kup i prvenstvo. Prve godine je Gira, bila, Gira bio da. prve godine onda je on i onda je treće godine došao i Bojan a sam ja tu treću godinu ovaj, ima, neki, ima sam stres frakturu, nismo bili najbolji, Marko se isto i tu smo u principu, ta treća sezona je jedina bila slabija. I, ali te tri godine su ono, znaš, igraš u top ekipi, na top nivou i ti si maltene ne prvi igrač. I to je nešto što, na što moraš biti ponosan, jel? Ali, Osvojili smo četiri trofeja, dvije dvi duple krune. U Euroligi smo ostali kratki za, za to posan za koš razliku. I govorim ti, nakon toga sam nekako pokušao otići u Panathinajko sa ciljem da ka sam, aha, već sam bio u Feneru na ne znam 14-15 poena u prosjeku, a idem sad otići u Panathinajko gdje znam da je Diamantidis, gdje možda neću imati tolike pojene, ali opet ću biti blizu trofeja možda i Eurolige i opet smo osvojili dvi duple krune, ali smo dva puta ostali kratki za Final Four u petoj utakmici play Tako govorim ti, nisu, nisu mi se zvijezde uvijek poklopile. da sam četiri puta u životu izgubio onu utak, majstoricu za Final Four. Bija sam na jedan Final nikako, Four, da, da. a četiri puta sam izgubio ono prije, jednu prije. Tako da, eto, govorim ti neke stvari. Neka imaš malo više sriće, neka malo manje,. Ali, <laughs> ali evo ta epizoda u Panathinaikosu, vjerujem da ti je u lijepom sjećanju ema atmosfera ta dolje kad najbolja. igraš mislim da je najbolja, najbolja u cijeloj Euroligi. Najbolja, definitivno. Jel tako. Ne, I vjerujem da su i tebe govoda. zapravo cijenili, pogotovo jer si yes. dobro igra protiv Olimpija Je, To je bila ovdje. ključna, ključni moment. Da. Ja bi stvarno imao sam taj dobar matchup sa Spanulisom. Kako su izgledali ti vaši okršaj? Mislim čovjek. A, znaš šta, ono on je Euroligi, ono stvarno da. ono europska legenda i ono vjerojatno jedan od ne znam. 3,5 kako kome, najboljih igrača evropskih svih vremena, ali meni je odgovara za igra protiv njega, ja sam igra stvarno dobre utakmice, uglavnom sam izlazi kao pobjednik. Čak i u reprezentaciji smo znali dobi Grke i uvijek bi ga čuva i onako i, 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 i bi, igrali bi iz, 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 izjednačene utakmice, s tim da bi govorim često izlazi kao pobjednik, ali ima sam ogromnu pomoć od cijele ekipe koja je bila baš obrambeno orijentirana. Ima sam dva vrhunska brza centra. James Gist još uvijek igra u Asvelu. Stef Lasme se ostavio, ima par godina, ali oni su mi toliko toga pokrivali na pick and rollu da, da bi su mi ono lakšavali. A u drugu ruku spanuli, ne bi se nešto gazio u obrani i onda, pošto bi njihov najbolji obrambeni uglavnom čuva Amantidis, a on bi čuva mene. I onda satu tu imao onako lagane lagane situacije, dosta samopouzdanja i dobro sam bio ritmu i baš sam neke utakmice isto ono odigra za YouTube. <laughs> <laughs> ali dobro, ti si bio jedan od najzaslužnijih za da, osvajanje. Da, prvog godine ono. sam bio najbolji ovaj, e, strijelac kog play-offa. godine sam igra slabije jer sa njima, e, su počele ozbiljni problemi sa hilicama. Ali smo opet osvojili duplu krunu. Meni ostaje govori mali žal što smo tu prvu godinu smo igrali protiv Barcelone, Ante Tomić je igrat za njih, imali smo 2-1 i kući utakmicu, 27.000 ljudi je došlo u dvoranu od 22. Dobili smo kaznu, do godine četiri utakmice zabrane radi previše ljudi. I kiksali smo, izgubili smo tu, otišli su na 2-2 i u Barceloni su nas dobili. Tog momenta mi je jako žaj jer smo imali ekipu koja je mogla realno... Mislim, Olimpijako se te godine Euro Euroligu, a mi smo Olimpijakosa dobili, ne znam, pet puta te sezone, 3-0 u prvenstvu. Tako da ako su oni mogli osvojiti, definitivno smo i mi bili u toj priči. Jel, ali govorim, nije se dogodilo povijest, panti samo pobjednike, tako da možemo ovako se prisjeća, analizirati, ali nema ja puno koristio to. Ali dobro, bitno da te navijači vole, jer ono, mislim, još si ti rotirao, bio si u tom ajku, ono, nešto malo, koliko Je, su ti tad zamjerali? Nimalu, bitno ne, da nisi Olimpija Ima, Imaju oni rivalitet, ali više nogometni. oni Meni su ono, ono, baš su me dobro držali, jer realno ajk nije nikad bio u poziciji da ugrozi Panathinaikos. Mi smo imali, kad sam bio ajk u polufinalnu seriju s njima i dobili smo im jednu utakmicu, 3-1 smo izgubili, ali nije to nikad ta liga, jel? tako da, ovaj... Tako da nisu, nisu, nisu ni malo Jesu, ono, jesu ti znali dolaziti pred kuću i to znam da tam dolje je stvarno fama Jesu, famat, jesu recimo navijaju, ono, podržavaju. Kad dobiješ uh, olimpijakosa, uglavnom si u karanteni, onda ne možeš ući u hotel. 5000 ljudi, ti ne možeš ući ono s busom, on trebaš 30 metara napraviti, ne možeš, nema tu policije, nema ničega. <laughs> I ono, baš ono, ne znam, ne znam, mogao bih sad ujutro pričati sve te neke dogodoštine, ali nevjerojatna ta odanost, odanost klubu, uz sav taj južnjački temperament kojeg neminovno imaju, ali odanost klubu i ono čekaju te do, do kraja, nećete te otpisati. Ono, ako i ne krene krivo, uz tebe su, tebe su, nadajući se da će im šim vratiti. Mi smo, mi smo stvarno te dvije godine, ono, to pokazali. i Meni je to stvarno, ono, ono, mene uvijek pita ljudi ti je najbolje bilo, kažem, pa najkos, jer tu si ono stvarno dobija sportski sve što jedan sportaš može, može poželiti. Da, dok recimo kod nas poraz, čuj ove, kao ono, izgubili su. Znači, kod nas je to potpuno drugčiji mentalitet. Ako izgubiš, a ne bi mora a... biti u odnosu na Grke, jer su još luđi od nas. Ali jednostavno, ja mislim da u nas velik razlog takvih reakcija, pogotovo u košarci, Ponovno ti se vraća na taj užasan pijanj, gdje <laughs> je, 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 su frustracije nenormalne. Da, da. I onda nas se čeka, znaš ono, imamo nogove, trukove, sućemo se, znaš, nabrijavati. slajd, a kod košarku baš ćemo ono, frustracije, Gazimo kao ono, ja, ima ljudi, ma ne, ja sam malo tu preuveličavam i naravno nije to baš točno tako, ima ljudi koji obožavaju košarku i to ima masa ljudi koji obožavaju košarku i koji se iskreno nadaju da će se sve dogoditi najbolje da budemo iskreni, mi smo vrlo zaslužni za taj loš PR, jel? jer smo puno puta kiksali na nekim utakmicama di nismo smili. Tako da nije to ništa i bez ono predmetno i da je to sad neko izmislio. Tako da ne, ne mislio da pričam u tom smjeru. Ali, da, ali dobro, s pokričem ljudi očekuju da, malo bolje rezultate. Rez rezultate kad pogledaju možda te rostere i igrače, Dinan igraju kako igraju, pravo si 100%, jel? ali da imam sad neko rješenje kako, šta i di, da mi sad budemo to što bi trebali no, biti, da. apsolutno nema. <laughs> <laughs> ali da se dotaknemo i epizode tvoje u Barceloniji, ali tad, tad nisi nešto toliko Znaš, pa, ja sam jednostavno jednu mlad, mlad u 21 godinu, uh, na svojoj poziciji sam imao Lakovića koji je došao iz Panatina sam koji je jedan od najboljih playmakera u Europi Ima sam Navara na drugom beku koji je bio najbolji scorer u europi znači ono vrhunska konkurencija. Isto sam imao neke vrhunske epizode u ali tad nisam bio u statusu startera kao u Feneru i Panathinai, ko su gdje se malte ne puno toga i vrtilo oko mene. Ovdje sam ipak bio jedan backup igrač, mlađi igrač koji bi ono ulazio za promini ritam. imao bi nekih vrhunskih epizoda, ali bi isto tako imao po tri utakmice zaredom da bi bio bez učinka. Tako da mislim da je to iz ove perspektive gledano bila ono važna stepenica u mom životu i to jest u mojoj karijeri i životu. Ali isto tako u tom momentu mi se to čini ako kompletan fail. I ko mora ići, ja moram biti starter i ja sam išao u Rim, a na posudbu mene Barcelona posudila Rimu. Ali ovaj, e, nikad se više nisam vratio jer sam poželjajući iću NBA. Ali kako su ti bile te um, sezone kad si igrao? Igrao si u Automatic, igrao si u Varezeu i u Cantute, Je, koliko si zadovoljan? Pa znaš šta, različito je. Recimo u Rimu sam isto igrao Euroligu, to mi je bila odskočna daska za NBA. Isto je bila vrhunska sezona di sam imao veliku ulogu. Igrali smo finale prvenstva. E, I ono, repeša me tamo dovea. Stvarno mi da vrhunsku ulogu i ono, ono, zahvalan sam uvijek radi te sezone. A taj Vareze, to mi je bila ono, totalna degradacija. Zato što ja sam igrao Euroligu cijeli život i na jedan put. Znači, bija sam ozlijeđen, nisam mogao naći klub, niko, niko nije želio čekat igrača koji počinje igra 15 10 ako pričamo o vrhunskim klubovima, znači da te potpiše pa da te plaća dva mjeseca bez da igraš. Znači, dogodila se ta Češka i taj užasni poraz, znači atmosfera, ono, zaostavic. Jesi ti tad čak isto bio možda rekao ono da neš gledat više ni utakmice? Da, Isti ja imam trideset 31 godinu, znači da. jako dugo već igran, u mojoj glavi ono šta dalje ono ostavit ću se ja, ja nemam kao ono ne mogu više očigledno da me niko iz eurolige neće imam vrlo prosječnu ako ne i lošu sezonu iza sebe u cedeviti znači totalno sam ono teška nizbrdica i dođe kaže agent ka pa eto ka, ono, ja u mojoj glavi neću igrat nigdje pa ako me niko ne uzme od top klubova do nove godine ostavit ću se ja njih kaže kao ajde si lud, kao ajde provaj imamo vareze, u se igrač, dođi ti na dva mjeseca odigraj nešto pa ako budeš dobar <laughs> i negdje bolje. ja dođem u vareze, ono, ko, ona basket da ide igra, znači dam, ali, ali, stvarno to, stvarno dobro je igran, ali, ali znaš kako dobro igra. igran? Totalno suprotno od onog što sam igrao do sada, znači ja sam uvijek bio odgovoran igrač koji igra obranu, koji znaš ono, prati trenerske upute, znaš, igran, interesu ekipe, ok, imam svoje neke, neke svoje nerezonske poteze, ludila ovo ono, ali ne iz neke objesti to, nego takav mi je stil igre, jel? Dok dođem u Vareze i ono, šutiram s jedne noge, zajebajam se, ne igram obranu, ali ulaze, lopte, ja imam puno poena, ekipa dobro igram, bacan, s menom igra Brandon Davis, koji je sad jedan od najboljih igrača u Euroligi ne, ne, ne. centar. Igrao i E koji igra u Zvezdi, Skakač. Znači ima dobre centre, oni vataju sve upove, To izgleda atraktivno. Oni bili na 0-3 dođen, ja probudi se sve. Ali međutim, meni je to sve skupa. Ono, ja samo čekam kad će završiti ta tri mjeseca. Da kući, ne mogu. Jednostavno, kada me neko... Jednostavno se osjećam degradirano. Ko? Cijeli život igraš u Euroligu, sad na jedan put igraš u Varezu. Bože mili, di sam di zašto, zašto bi kao uopće igrao košarku na tom nivou? I, tri, I ništa, ja, oni mene žele produžiti, da mi stvarno dobar ugovor i ono, poslušimo se ko ekipa i ja jednostavno zahvalim ljudima, hvala lipa, odem ča i odem kući i navijači su mi to jako zamirili jer oni Na su tako se dobro stvarno da ću ja ostati i čak su imali transparente da, da me ostave u dvorani, to jer to je jako košarkaško misto. Ja. I za ne falit, u kantu koji je najveći još konkurent. <laughs> Ali šta je bilo? Znači ja sam tad bio ja uvjeren da ja nakon tih utakmica u varezu dobivam neurolegašku ponudu. Međutim, ona ja se nikad nije dogodila i ponovno dođem u prvi mjesec, znači ponovno mjesec dana ne igram i ponovno me iste stvari prolaze kroz glavu. Ono, gotovo. Pokazao sam da mogu, nikome neće iz eurolige. Da, šta da još je više igran. Međutim, dobijemo poziv za kvalifikacije za olimpijske igre u, u Riju. I ko Aco kaže, ono, pa igraj negdje, znaš, da možeš... Tak toliko. Da, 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 možeš biti u konkurenciji za ka, kako ćeš igrati ako nećeš, ako se ne baviš košarkom. I ja, ne znam, od svih ponuda koje sam imao, odem u Kantu koji nije uopće imao lošu ekipu tad. To su sad neka imena koji su ljudi igraju u ozbiljnim ekipama i Eurocup i ne znam, neki čak Euroligu. I trener Sergej Bazarević koji je evropska legenda, izbornik Rusije bio do nedavno. Znaš ono, neka, neka solidna priča. Međutim, sve ti je to lila, taj nivo ko, kova reze, ništa to mene ne veseli. I tako da sve sam ti ovo ovaj ispričao da znaš, ne mogu se usporediti te dvije situacije iz Rima koja je vrhunska religačka ne. sredina i ovo što je meni bilo ono ko neka igra, ko neki most da vidimo hoću se uopće dalje baviti košarkom ili ne. Ali onda, nakon toga se dogodija Rio i olimpijske igre i opet super priča u Ajku. tako da imalo je... Imala je ta zajebancija nekog smisla. <laughs> Na kraju ti se stvarno poklopilo, okay, ne možeš vjerovati. Okay. Čekaj, poslije si išao što je ono bilo CDVita ili nešto? Pa da, dobro, ta druga da. godina od CDVita je super bila, tu je Zdoc da. trener, mi smo surađivali skupa i Ajku i Cedeviti, radi da. njega sam i došao drugi put u CDVita. Pa i u Splitu isto, ono, dolje bio, Mislim, ono, i uredan, sigurno moji najdraži trenera, obožavam ga koji trenera i osobu. I ovaj... I to je bilo okej, okay, ta druga sezona bila ok. nakon toga je bila ta epizoda u Parizu koja je isto bila super tu i što se tiče igre i nivoa. Ta sam već, znaš, ono, bio na miru sam sa sebom da sam sad igrač za Eurocup, a ne za Euroligu, da mogu, da, da, mogu živati u tome i nisam Kao pomirio više, si se da je to. Nisam sve. više s tolikim ludinom i ljubovom gledao <laughs> Euroligaške utakmice. Neda sam se pomirio da više jednostavno, eto, iz nekog razloga ne mogu igrati Euroligu. To jest, ja vjerujem da mogu, ali me klubovi ne žele dovesti mi kad si Bona željela dovesti? Je, više puta. Prvi put kad sam izlazio iz Splita, drugi put tad kad sam išao u Areze. I šta, jesi ti odbio ili šta nije bio dobar dobra ponuda? Ne, nisam nekako to mi je bila da budem, moram biti iskren, to je bila ono zadnja, zadnja, opcija. Moram biti iskren, neću se pravi da nije tako. E, još jedanput put poslije toga znam da me mula jedanput put bija zvaka, kao on trener. Tako bilo je, bilo je dosta situacija, ali nekako e, nisam od onih igrača koji će reći nikad neću igrati za taj neki klub, ali nekako baš mi je to bila zadnja opcija i ono baš se moralo ne znam šta dogoditi da ja, da ja odem igrat za Cibonu iz to razloga. Kako se ti gledao recimo onda na te okršaje Cibona CDV-a? Tad kad si igrao još je bila neka ono konkurencija. Zapravo još par godina unazad je bila još veća kad su to bili ti neki veliki pa njema, gradski derbi. Pa nema ništa protiv Cibone koji institucije kluba da pače. Ja ono poštujem to tako da ja igraći za Cedevitu nema nikakvi problem. Ono i cijeni Cibonu i poštujem i ono nema sad ja neki posebni motiv koji igrač Cedevite i igra Cibonu. E, Igrat, dobit Cibonu, ali... Nekako u nekoj situaciji da se ja adresu cibone nađe na gripama, to mi je nekako malo bilo tumać. Iako se to možda tad ne bi ni dogodilo jer Split je tad bio toliko loš da nisu uopće ni igrali ligu za prvaka, ni Aba ligu, ni ništa, ali nekako. Nije bilo potrebe, realno. realno. Zatim ako pričamo o CDVT to je ipak jedna druga, drugi nivo bio i financijski i organizacijski u krajnoj liniji. ipak igrala i u tako Europi. I sve imala neki ja sam jasno igra Euroligu sa CDVT-om. Tako da. da nije to bilo, ne može se staviti. U istoj priči, ako pričamo o tim godinama naravno. Da, ma to je neusporedivo. Ali čekaj, ali istina je isto da si bio odbio, nešto su ti ponudili iz Olimpijakosa, ono je, neke je. puste novce, pa si ti na kraju njih odbio odlučio u NBA svejedno? Je, jedno. je. Istina. <laughs> je? Mislim, istina. Bili su novci da. veliki, neću sad govoriti o ciframa, ali bili su Neki vjerojatno trostruki, milioni, trostruki. Trostruki u odnosu na to što sam dobio NBA-u nakon moje prve sezone NBA-u, jel? Tako da ovaj, eto, moja odluka bila ostati u NBA-u, dati sebi šansu. Nisam tad znao da ću biti trejdan. Tad sam još ovaj, iz e, Toronta, imao ono, informacije da se najozbiljnije računa na mene kod drugog playmakera te sezone. Međutim, eto, u Americi ti često znaju tako reći. <laughs> pa, <te zeznit, laughs> pa te zeznit, ali hvala Bogu. Nije, nije meni žaj radi... Radi, radi nijedne te odluke govorim. Mo, može se sad debatirati šta bi bilo bolje, ali jednostavno karijera je toliko se brzo odvijaju stvari. Nemaš ti tu puno vremena biti prepametan, nego imaš neki svoj instinkt, neki feeling, voziš po tome. Pa šta Bog, da. <laughs> ali sad dobro, kad, kad gledamo prošli smo sve živo, da jedino nismo ta u Cerami još spomenuli, nešto posebno, ali ti si stvarno prošao klubova, ono iz svakog nosiš po nešto, to, pa je, je, gori, ne poznaš, to. toliko je koliko poznaš, toliko trofeja što si osvojio. Je, je, bilo je puno trofeja, na to sam jako ponosan, ono, ne znam sad, to broj, ali ono, stvarno puno i individualnih nagrada i to, to je nešto, jel, na što čovjek može, može biti ponosan. Ja govorim uvijek, što se tiče te neke klubske karijere, uvijek, naravno, uvijek može bolje. Uvijek mogla se zavrti priča da si deset godina NBA. Mo, mogla se. teoretsko neko on... Mogla si možda s Torontom u e, par bez godina. Case, <laughs> bez case scenariju, znaš, moglo se puno toga bolje, ali, Bože dragi, kad gledaš odakle sam krenio, da nisam imao nikakvi pedigreni znaš, da. ono, mama mi je igrala odbojku na, na nekoj niželigaškoj, razini i to je bio sam moj neki sportski pedigre u tom momentu da sam počeo ako neko dite ono na ulici, znaš ono iz ničega i onda korak po korak na, na malo na talent, malo na ludilo, malo na upornost. <laughs> Jedan, drugi, treći korak da dođeš do tih nekih visina da možeš ima e, imati tu karijeru iza sebe. Mislim da, da, da mogu definitivno biti ovaj ponosan na te stvari i govori, počela, ti, ja sam ti samo reći da jedino ono, pravi žal ostaje vezano ipak za reprezentaciju, a ovo što se tiče tih klubova i toga, to ono, nema ono da paći, nema da. nikakvih ni, ni, ni žaljenja, ni problema, ni sve super, Al ja. Ali dobro, zato se sada ostvaraš u glazbenoj karijeri. Čekaj, ste li snimili album ovo ljeto, šta? Snimili smo ti album, ali je ono u fazi, e, ono, mix master, šta sve ide to dalje, imam svoju ekipu. Čekaj, kak se zove ono benda? Stereotrip. Ima nas, nas, nas četiri sada moji prijatelji marko ante i vule i ništa počelo je onako ko znaš ono ko, ko druženje zabava hobi ovo ono međutim svi smo onako prilično ozbiljni u nekim, nekim, nekim namjerama šta želimo dalje sad ćemo vidjeti korak po korak moja neka ideja je bila ne toliko znaš ono ipak sportska karijera nudi puno i, i obaveza i fokusa i svega da, i nemoguće je baš sad to hendlat, ono mm. Na visokom nivou oboje, tako da trenutno taj malo glazbena, možda vam reći pati, ali s obzirom da na Litos je bilo puno slobodno, tu smo uspjeli snimiti album, imali neke koncerte, tako da ono malo pomalo to, to, to ide, nije još vrijeme za, za ono kako bi rekao da baš izađemo i to, ali kad dođe vrijeme s ponosom ćemo pokazati. Aha, to, sad to kao samo snimili. za sebe ono snimate. Pa ne, ne mislim, mi smo to snimili, nego da. nije još, u, nije još spremno za, za izdat, ali kad bude spremno, ne znam, će li to biti za tri, četiri, pet, šest mjeseci. Jel radite neke no, ono kavere ili baš svoje stvari? Ne, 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 radimo kavere, radimo samo autorske stvari. Moj, moj basista i pivač Marko je izrazito nadaren autor koji bar iz mog kuta gledanja i muziku koju ja volim i slušam i sviram. Tako da ovaj, onan je glavni autor i i uglavnom donosi glavne ideje za stvari i onda tako malo poprobi, to radi, radimo. Vr vrhunski neki, pogotovo ovim godinama gdje te više svi bombardiraju košarkom i sportom, vrhunski neki ja. ventil da, te, da se malo odmoriš, makneš od svega i nešto što mi stvarno ovaj stvarno paše. Ja. Jel, koliko ti je tvoj tata imao utjecaj? vjerujem da je on imao utjecaj, mislim čovjek je bio bub bubnjar u dalekoj obali. Još ja je uvijek. Mislim odnosno još uvijek, da. Pa ima je sigurno, pazi, on me usmjerija u tom smje, u, u, u muziku od malih noga. Ja sam prvo naučio svira bubanj, onda igrat košarku, da. Tako, da, tako da, onda dosta dugo uopće nisam svira bubanj, ali ostala je ta neka i, i, i vještina i, i ljubav prema bubnju od, od malih nogu. Jesi igrao što s njima košarku, s Marijanom Banom, on je visok. Znaš li da je mene Ban učio skok šut? Jel? Ima sam <laughs> jedan dvor u... Ja uvijek ja, volim reći, znaš, ono kad mi neko reće, a ne možeš pogodi ovo, ja mi stari moj, ne znam, no, Stef Kari je otac, Del Kari, najbolji šuter si vremena, u ja šutirat, mene ban, uće <laughs> <laughs> Zato što je bila priča, mi smo bili ono, znaš, ja sam imao jedan koš u svom dvoru, gdje sam ono, po cijele dane igra i onda bi se tu stalno, Znaš to je što je bilo još ono vrijeme gdje su se ljudi družili po kućama, da, ono, da, da. ono, još kraj 80-ih, početak 90-ih. I sad kako ono benje je ko familija, ekipa iz daleke obale i cijele te scene stalno je bila kod mene kući, a Ban je jedini od svih njih trenira s košarkom. On je igra, ja mislim, u kadetima, Dalmina, tako nešto. I onda on je imao neke osnove, znaš. I onda je on mene učio ovaj... <laughs> Skok šuti se to skupa. Tako da siđam se toga jako dobro. Je. To učiva me on šutirati i sa Dinom, sa dvornikom, isto igra baskete. Tako i bila je, bilo je veselo, bilo je veselo, bilo je veselo, bilo je svašta tu, ono svakojakih dogodoština i priča. Ono, rock and roll djetinstvo je zanimljivo, ja u gore ne bih ga minjao za ništa, ali ovaj, ono, baš zanimljivo. To je dobro. A ko ti je bio uvijek bio uzor od tih svih bubnjara? Pa znaš šta? kad sam bio malo ono, skroz, onda bi uglavnom pratio te neke uzore od starog, ako bi, naš, logično, kad si dite koji je starom je dobar dobijar i tebi ovo ono. Kasnije, kad sam malo to slušao na neke svoje uši, uvijek mi je ostao, ne znam, ono John Bonan, Zeppelin, ako neka da, on ono, ultimativni naš, Bonza, ono, e, ultimativna legenda. I ono, inovator i ono, nemoguća kombinacija tehnike i glasnoće. I ono, znaš, ono... Ima ono, di 25 minuta svira, ono, Dick, di ono, E, Dick, da, da. Da. Da, da. Tako da, ovaj, Tako da, definitivno ovo, on onda imaš, onda recimo kako obožavam Red Hot Chili Peppers, isto Chad Smith, ono, neka druga vrsta muzike malo, ali opet na istim temeljima e, njegovim, a Grohl definitivno, bu, ono, Bumnjar Nirvana, kasnije Frontman, Foo Fightersa i ono, ne znam, super grupu što ima, Damn Crack Vultures, ono, milion tih nekih, stvari. Ja volim to Zagreba dobro ispod površine, ali uglavnom u ono svom žanru. Ne idem preširoko, ali ono što se tiče svih tih izvedenica roka, tu sam ono prilično dobar. Je da, teško je izvojiti nekoga samo. Pa da, teško. Ali ja, da, ako bi mora tri, vjerojatno bi to bila tri. Mislim, ima tu gomila tih nekih bubnjara koji naginju prema džezu, koji su ono monstrumi, vjerojatno mogu s jednom rukom svirati. Da, ti si Eleniju neki... dobio ime, Da, koji, koji lightu, je, da. on iz Fusion Benda. jel? Da. To su neki bubnjari koji je vjerojatno jednom rukom mogu svirati kao neki rock bubnjari, ono, ne znam, ono, u najboljim nekim svojim izdanjima, ali ipak moja neka muzika je rock muzika, pa sam iz te muzike i crpijate neke svoje, e, ajmo reći, ljude koje, koje, koje volim, kako mi sviraju ovaj, bubanj. Kako si uopće uspio izdvajati vrijeme ne znam, za te vaše svirke, nekakve probe dok si igrao i to, kako ste se uopće skupljali često, pogotovo ajde, kad si bio vani niste ni mogli, jel? Ne, ne, mi smo se u stvari aktivno baš počeli raditi, od kada sam se ja vratio kući, ali s tim da su neke ideje i neke, neke, rađenja, nekih stvari bile ono moguće, znaš, ono, neko ti nasnimi, ne znam, akustičnu i vokal pa čuješ otprilike pismo pa ajmo ća ja ću staviti neki ritam pa ću ti poslati, pa ti na to nas snimi bas liniju pa da, da, da. da se danas u današnje vrijeme na taj način nikad to nije moguće ko u garaži jer jer ta energija neka bendovska u garaži da, je ipak da, da. nezamjenjiva ali se da neki oni grubi grubi nacrt napraviti ovaj bar da se nešto radi te moje godine zadnje zadnje u Francuskoj ali nisam ono mi nismo baš sad predugo toliko u akciji, pogotovo ovoj postavi smo onako nekih godinu dana, ali, ali ono, radimo dosta aktivno, a što se tiče, nađe se vremena. znači, ako ti imaš, ne znam, vremena, volje, trening gdje, ne znam, šest do osam, napraviš probu od osam i pol do deset i pol si kući, jedanaest, imaš i normalno spavanje, nema tu, zavisi sve koliko si discipliniran i koliko ti je do nečega stalo. I onda ako se ti je stalo, uvijek nađeš vremena za to. Ma da, kad se znaš dobro organizirati. Da. Da. Još i ubacujuš sada vrijeme za svog sina, vidjela sam da je on u košarci, totalno ima 11 godina, jel da? Je, ima 11 Vidiš godina. Vidi da imamo nasljednika, jel da? Pa mislim ono, Dite, ja uvijek govorim, Dite je talentiranom, ono Luka je stvarno ok sad, dobar za svoje godine, ali, Toliko je Raš ono rano, s obzirom da on još nije ni blizu puberteta i jednostavno je rano s nekim velikim prognozama. To je dite od, ne znam, 35 kila. Ali metar vidim da 60. su ga hvalili baš nedavno. Da ima je, mislim, našta, s logično, je, logično je. On ima onako sad trenutno igru koja je jako zanimljiva na oko. Znaš, ono, da. dobro barata loptom, dobro vidi. Da ima odličan pregled igra, Znaš, da. ono, to je jednostavno neki dar definitivno posjeduje, ali sad to do ozbiljnog do igrača koliko je dalek put mislim stvarno zna dosta dobro i onda mi je glupo ići u neke velike, velike analize neke velike priče ali da je dite koje to voli kojem se definitivno isplati bavit košarkom ono upirat dalje trudit to to i oko kojeg se u krajno vrijeme u krajnu ruku ispratiti mu se i posvetiti vremena i pažnje, to, to definitivno. Ali govorim opet kaj za svakog nekog mladog igrača, nebitno je li ima 10 ili 20, uvijek je ono najviše na njemu. Koliko se tim pa odnosno sigurno si imao utjecaja na taj njegov odabir sporta i da se počne baviti košarkom? Pa nisam imao direktan utjecaj, ali sam sigurno ima indirektan utjecaj. On od kad je imao godinu dana je išao na utakmice, da, da, puza je po parketu dok još nije zna ni hodat. Odmah mu je bila, bila lopta u rukama, on je počeo trenirati ne znam, pet godina. Znašno, kad pitaju dicu koliko treniraš, pa ono, godinu, godinu i pol trenira, ne znam ne znam ja koliko, od uvika. Tako da je i tu realno i u prednosti na drugom dicovanju, jel? Tako da, jer stalno je njegov pogled i na sport je isto dosta zreliji jer je okružen, okružen je stalno košarkom bija od kad se rodija. Tako da, gore nisam definitivno ono, ajde idemo se upisati na košarku, prošao je druge sportove prije, ali sigurno mu je to ono, vam reći krvi, jel? od, od od kada se rodija. I kako ti onda prenosiš znanje na njega, odnosno kako ga obrazuješ u tom smjeru budući da si prošao kroz sve to, znaš što je u košarci dobro, što nije, na što bratit pozornost. Mislim, još je mlada, ali kako ga odgajaš u tom smjeru? A znaš šta, kreneš s nekom velikom filozofijom, onda shvatiš da. da ti ništa ne znaš. <laughs> I, da, I zapitaš se je li uopće dobro to što govoriš, je li to sad pravo vrijeme za to i... I ono, ko, znaš, neka ti se čini da baš ono, a sad imaš taj plan, taj sad ćemo ovako, onda skužiš u stvari da je sve to upitno i nekad u najboljoj nekoj namjeri pitanje koliko je neki tvoj potez ili savjet uopće ispravan. I zato ne ja opet ono što sam prije govorio, ne ja ne nekog puta, nego trija gledati iz mjeseca iz mjesecu, godinu u godinu i onda, bar to je neka moja ideja, i onda pratit kako se neko dite razvija, di ide naprijed, di se treba nadodati ovo ono. Ali mislim da definitivno ovako ranim godinama treba poticat tu ljubav prema sportu, ne nabijat nikakve neke velike zadatke. Da ono roditeljske želje i ostvarene ciljeve znaju nikako, isto loše rezultirati. To je, ovaj, mislim, govori, ni, ni jedan roditelj nije da. ni objektivan, niti jedan roditelj točno zna šta triba ni šta radi. Ono, svi smo mi ljudi o krvi mesa i svi mi kad ti ditetu ne, ne sudi faul nije ti drago, kad promaši ćeš se To je najnormalnija stvar, samo to treba znati, kontrolirat. Ja se tu trudim, gore nije mi ni, daleko sam od nekoga naš ono uzora po tom pitanju, <laughs> ali govorim ti, trudim se, govorim ima e, ima još, govorim ti, tu su i moja žena i, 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 i mala, to je sestra njegova koji su ono izrazito smirene osobe. Da, Tako da, da. da imate neke sa razno raznih strana ovaj neki svoj mir da, da može nesmetano prije svega odrastati, a onda se razvijati u sportu korak po korak pa ćemo vidjeti što će biti. Jer idete na utakmice na Hajduk? dolje pretpostavljam da ste. Idemo. Malo nas, je, malo nas je poremetila definitivno korona potvrde, prvo se nije to znalo na li točno ono da. šta će biti. Pa ona ima svaki put su neke druge odredbe za ići. Onda s druge strane, ja često igram vikendima pa nam se preklope, preklope utakmice tako da ne idemo koliko bi želili ići, ali evo sad sam gledao opet protiv Osijeka igra, ja mislim 19. mi u nedjelju igramo neažetan, u Gorici. Tako da, da. Tako da se često to dogodi, ali kad možemo, kad imamo vremena, i onda smo ovaj, definitivno navijači. Lijepo, Hajduk igra super voz. Ajde od početka sezone možda nije toliko ono savršeno krenuo, ali sad ono ova sva pojačanja, znači Livaja, pa, čovjek stroj. mi smo definitivno u kolektivnoj euforiji. Da, tako da ovo protiv Dinama je bilo uh, ono napokon da, utakmica da. u kojoj igraš protiv Dinama i, i ono, na imaš se pravo nadat pobjedi. Ne da. znam kada se zadnji put to dogodilo. Nekad smo mi pobjeđivali, ali ne na taj način, ne na ovu bodovnu razliku. Ono, totalna šteta šta nas je opet pokralo realno i nije sudilo ruku. Ali ovaj, mislim da smo, da smo živi u prvenstvu i da definitivno kako, kako Marko Livaja je lider, je li igra i općenito cijela ekipa, mislim da se posložilo ono super i gori. Neću sad puno filozofira, nisam nikakav stručnjak, samo mogu reći da sam u kolektivnoj euforiji da očekujemo, da očekujemo ono, minimalno jedan trofej, s obzirom smo kupu isto u dosta dobre pozicije. Da, pa valjda će biti nešto, stvarno bilo bi vrijeme. Porad ovakvih igrača i ja porad ovakvih rezultata, ne, ne. sigurno. Tu postoji uvijek ta opasnost da ta euforija koja definitivno postoji ne ode u drugu da, krajnost. Da, ne bi bilo. dobro, zato više da D'Ambrouska smiruje nekako pa je, sve to, baš je staložen. Je, mislim da je super sija u ovoj ekipi, bar po ovim prvim utakmicama. Ali mislim, ono i Triva, nevjerovatno je ono, Livak, koliko god talentiran bi mene impresionira koliko dugo on drži taj nivo igre. Očigledno da, je on da. toliko iznad ovog nivoa da on to može odigrati kad god želi. Jer inače da on igra na, na gornjem pragu svojih mogućnosti, ne bi on mogao taj gornji prag ovoliko dugo držati. On definitivno... On je prešao igricu. Točno to. I on jednostavno igra to bez velike muke i na njega ni očekivanja koja su ogromna. Sve to utiče pozitivno i to me definitivno ko sportaša impresionira. I, Svaka mu čast na to. Da. Ja, e, nismo se dotakli NBA. Rekao si da Euroligu sad više ne glaš toliko nego više NBA, da? Pa slabo gledam Euroligu zadnjih par godina, moram priznat. Dodijelati Euroligu od igranja silno, iskren, da? će biti iskren, ja Euroligu nisam ni pratio ni prije kad sam bio dite. Ja sam nju pratio u godinama dok sam nje igrao. Ono aha. baš što je normalno. Ali moja je uvijek ljubav bila NBA i ostala NBA i to je ono što je, to mi je ono baš strast. I, I ono, A moram biti iskren, mrzim kad mi mladi igrač da mu je draža Euroliga NBA. Mogu razumiti da, <laughs> Mogu razumjeti da to treneri kažu, mogu razumjeti da to stariji ljudi kažu, stari A igrači. Od igrača, li... zašto bi mlađi igrač rekao da mu je draža NBA? Ili ne. Ili, ili ne razumije o čemu priča ili ima totalno male ambicije da misli da nikad neće doseći NBA ili je toliko zatrovan ti našim pogledima da NBA ne valja, da je to samo napucavanje, prije play-offa se ne igra, ozbiljna košarka i to. Mislim definitivno ima smiješnih utakmica ali nećeš, mislim opet govorim, nećeš gledat samo ono loše, ima utakmica vrhunskih i u regularnom dijelu i vrhunskih poteza igrača, sve skupa, tako da ne znam, ja sam definitivno ono pristalic NBA lige i, i zna Či recimo... fan? Šta kažeš? Pa mislim ono, u stvarno navijan za Bojana, ono da igra, da igra najbolje, najbolje što može, da mu ekipa igra najbolje što može. Ali ono, generalno sam fan Steph Carrija i Golden State Warriorsa. Uvijek bi, a ne, ne samo u godinama kad su pobjeđivali, nego ono... Ali sad su se opet digli. Sad su ja drugi su, s... su, čini mi se, jel da? Pa ima, ja da. ne znam, sad sinoć su izgubili. Tako da. da, ne znam, su li sad sa Phoenixom kako stoje i točno ima 4-5 po poraza. Da. Tako da, definitivno, ovaj, mislim da oni još imaju dobit nazad i Clea Thompsona, kakav god da bude, bit će definitivno pomoć, a i Vajsman se, <laughs> se mora vratiti. I Vajsman se mora vratiti tako da ako pokaže napredak u odnosu na prvu sezonu ipak je on bio drugi pik drafta i Gadala će dati ruke vjerojatno kad dođe neki, neke prave utakmice. Tako da mislim da mogu, s dosta ekipa koji su bili programirani kao neki favoriti, pogotovo na zapadu palo. Da, je, i Clippers da. i Denver su skroz ne igra Denver ne igra da. dobro bez Marija, tako da mislim da, da, da definitivno imaju svoje šanse, ali ovaj oni su mi oni su mi ekipa za koju, koju uvijek navijem. A Milwaukee? Mislim pa, da sam ja provad... obožavam ekipe sve ove godine koje su centrirane oko beka. A Milwaukee nije ta ekipa, da, tako da, da, da nikad uvijek ću simpatizirati. Meni je žaj toliko što je Kyrie Irving ne igra jer on obožava koji igrača i za nece koji mi nisu nešto predrano simpatični, samo bi radi njega navija. El. I ovaj, uvijek govorim, volim te ekipe koje su centrirane oko, oko beka. Ja sam bek, volim gledati takvu košarku, to je, to je neki moj subjektivni ukus. Tako da milvoki koliko god ono cijeniš, poštuješ svaka čast, ali ono, ipak nije to neka košarka koju ću ja najrađe gledati. El. Da, dobro, on ima, te to Kumpa koji je čudo, ali šta kažeš recimo na ovo trojstvo u Bruklinu? Kako su se snašli njih trojica, odnosno zapravo sad su dvojica, su pošto dvojica. ja ne igra. Ali se puno ljudi pitalo kako će to izgledati, ono naš pa, tri, se pita, tri različite individue, naš, nije pa baš. Pa znaš šta je, ja mislim da su oni ipak svi dovoljno i pametni i zreli ljudi, da su ono svjesni da moraju naći neki način kako zajednički operirati za došli do konačnog cilja. Lani se to izjalovilo, prvo Kairi izvrna iz glob, kasnije Hardenu otiđe loža i realno zato izgube od Milokija da, da. i ne prođu dalje. Ove godine je druga situacija, kaja nema, Harden uđe totalno nespreman u sezonu, nije ni sjena igrača kako ga znamo zadnjih godina. Da, ne znam što da Ima on svoje ovaj neke brojke. brojke, svoje neke utakmice ali u kontinuitetu, to nije to. I na kraju evo Durant mora zabiti jučer 51 jedan protiv, ja mislim Detrojta koji je ono bez jedna najlošija ekipa u ligi da oni to dobiju. To na taj način neće osvojiti ni, ni istok, a kamali NBA ligu, oni će morati ili da Harden dođe na ono svoju top temperaturu ili da se nekim čudom ri cijepi. Da, ne znam šta će ono, jer čovjek će izgubiti cijelu, cijeli ugovor onaj koji je potpisao. Ja da, ja ga, ja ga obožavam koji igrača, ono, ono, moga bi ga gledat samoga u dvorani kako dribla igra i šutira, ono, obožavan tu vrstu skila. Da. Ali s druge strane čovjek koji je ono, ravnozemljaš i koji ima neke te svoje filmove, ono, možeš mo, može svašta očekivati. da, ka, kako, zašto? Njemu se teško može virovati, jel? Jel on je čovjek koji je već toliko puta radi nekih svojih osobnih uvjerenja, ono, zeznija ekipu, tako da govorim. Ono, nije, nije lako s njim, Da imamo mi u, u inkubatoru u ekipu ravnozemljašovi, ovi naši što dolaze u goste dosta često, ne znam koliko si upratio. Nisam upratio, ali me čudi. <laughs> da, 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 evo tu je, kužiš, zemlja je ravnošta. Da, da, zar da, ne vidiš? <laughs> da, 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 to. Hajde, sve je jasno. Kužiš, sve ti je jasno, vidiš se pokaze, na karti. Crteš, pokazuje. Mislim da ti se sve vidi E, morat ćemo prekinut, e, ja trebam piš pauzu, a mislim da smo se dobro pričali, da ne ostaje Mukića da priča sam sa sobom, tako da ovaj, nastavit ćemo e, za par minuta, za Stabilan stream bio je zaslužena jedan, šaljite pitanje ako niste, vjerujem da ste ih već puno poslali jer sam vidjela i popodne pa se vidimo uskoro.